Maksime, ti si decenijama išao u raj i završio si u paklu. U zatvoru, 8 godina, u najtežem zatvoru Tajlanda. Život ti je bio bajka. Radio si tamo gdje su se svi odmarali, na najlepšim destinacijama sveta. Jesi se bojao da je raj privremeni, da te čeka pakao? Pa nisam se nikad bojao, ali kad pogledam unazad, možda kad je previše raja, nekad treba da se čovjek ispusti malo nazad. Kod mene, kako ste rekli, jeste bilo malo previše svega. Znači, 180 na sat od 18. godine se išlo do 31. godine. Gde si sve bio? U 11 zemalja si radio, a u 27 zemalja si se provodio. Da. Znači, sa 18. godine sam otišao iz Njemačke za Gran Kanariju, Kanarska ostrva. Tu sam počeo i vidio sam da je to, znači, moja budućnost. Zavolio sam život gdje drugi pravu odmor. Ljudi dođu, kažu, joj, 2 nedelje smo tu, sad moramo da se vraćamo kući, a ti živiš tu. To ti daje neko osjećanje veoma lijepo. I tako da sam ja brzo počeo da učim jezike, engleski, španski, i kroz to sam imao više uspjeha u radu, u poslu, i iz Gran Kanarije vrlo brzo sam dobio sljedeći posao kao menadžer nekog malog tima i bio sam na Kreti u Grčkoj. Odatle se sezonski uvijek radilo na Ibici, iz Ibice za Tajland, vraćanje na Ibicu, kasnije opet Kanarska ostrva, Tenerife, vraćanje Karaibe, jedno malo ostrvo San Martin, odatle vraćanje za Evropu, odatle za Bahamas, u jedno mjesto zove se Nassau, i tako dalje, i tako dalje. Majorka, Tajland, išli smo uvijek tamo gdje je velika sezona. Znači, mi smo samo tad mogli da radimo kad i mnogo turista ima. Kad se završi sezona u nekom raju, vi birate drugi raj gdje počinje turistička sezona. Da, da, baš tako. Znači, mi smo živjeli u mladim godinama, zato što taj posao je i težak. Znači, nema tu neka plata da se zaradi, već se zaradi šta se uradi taj dan. Marketing, prodaja. Ti ako danas ne uradiš neki posao, nećeš ni zaraditi ništa. Bićeš 8 sati na poslu bez banke. Znači, ti radiš, i to je za nekoga psihički mnogo teško, takav posao. I mi smo bili jedna elita, jedna grupa ljudi koji smo bili talentovani. Koliko vas je bio? Pa ja sam u svom timu imao 12 koji su me godinama pratili. Neki 6-7 godina su bili stalno uz mene. Baš profesionalci iz... A odakle su? Nemci? Pa nisam imao amal nijednog Njemca. Imao sam Francuza jednog jakog, Italijana, iz Belgije, iz Holandije. Momci koji pričaju mnogo jezika. Svako od njih, je moj najbolji ortak, priča 7 jezika. I jedna cura koja je bila samo priča 9 jezika iz Švedske. Znači, i mnogi su šarmantni, dobri u prodaju. To je traženo u tom biznisu mnogo. I tako da smo mi imali uvijek besplatno avionske karte gdje god da idemo, besplatne hotele da bi tu bili, da bi radili za te šefove tog hotela. Znači, traženi smo bili i uspješni smo bili mnogo godina. Ne mogu da shvatim zašto ti završio u zatvoru. Ljudi egzotična putovanja koriste za seks, safari, za slobodno uživanje u drogi, u provodu. Da, tamo bukvalno ništa nije zabranjeno. Ti sam u knjizi pišeš, na Tajlandu to je droga i seks, ili seks i droga. I u tome svi uživaju, od kralja Tajlanda, političara, običnih Tajlanđana, turista, vlasnika hotela, i redko ko završi u zatvoru osim tebe i još poneko. Jeste, ja nisam tad mogao da shvatim da je to jedna vrsta života koja se uđe, koja... Alkohol, seks, droga je bilo sasvim normalno. Ja sam bio veoma mlad i ušao sam u to lagano, rećemo, zato što sam uvijek gledao na one koji su stariji od mene, koji su imali dobra auta, dobre satove, dobre kuće. I oni su uzimali nešto i njima je bilo dobro. Ja sam mislio, pa to je to. Tako se to zarađuje, tako se radi. I ja mislim, mladom čovjeku... To je benzin za uživanje. Da. Kao i mladom čovjeku je to se lako i povjeruje. Znači, ja sam tako živio i u toj vjeri da jeste. To je jedna vrsta uspjeha i idemo. Znači, sa najbržom brzinom, sa njima. Nisam htio da stavim. Imao sam i njih koji su me volili, neki, svaki šef moj od hotela je me nekako bio zavolio i bili smo drugovi i kažem vam, oni su imali veliki uspjeh u tom poslu, ali svako od njih je nešto uzimao. Da li je bio zavisan od alkohola, da li je bio zavisan od marihuane ili je bio zavisan od kokaina, nije bitno, ali takav je. Jer si sve probao. Da. Znači, kad si mlad, vjerovatno i u tom krugu ljudi, znači, probaš sve, ali na kraju izabereš naravno šta tebi godi najviše. Išao si na neki kontakt, nisi ni sanjao da ćeš biti uhapšen, da ćeš završiti u zatvoru, da počinje pakao. Da, nisam naravno nikad vjerovao da će se to meni da desi. Čuo sam, ali nisam... Šta si čuo? Jesu mnogi Evropljani završili tako? Pa ne, u Tajlandu nisu, ali čuo sam uvijek nekog koji završi sa tim poslom ili sa drogama, sa lošim društvom i da mu jedanput više život ne ide, da će da napusti, da ga više nema, niko ne zna gdje je ostao. Znači da je to neki rizik da ćeš ti jednog dana da propaneš kroz tu ludoriju života. To se čulo. A u zatvoru mi nismo čuli. Znači, niko nije vjerovao da će neko od nas ikad otići u zatvor. Ali uspjeh je radio i uspjeh je govorio da mi nemamo šta da se brinimo. I na Tajlandu, gdje tada ja nisam znao da je to opasno, da se kažnjava za 1 gram godinu dana, to niko od nas nije znao. I tu smo mi vjerovali da nama niko ništa ne može. Da se sa parama sve može, da se otkupi, da se iz svakog problema izvadi. I tako da sam se ja našao u toj situaciji. Ti u knjizi kažeš da se Evropljani prema lokalnom stanovništvu ponašaju kao kolonizatori, da je to sve na iznajmljivanje od tih devojčica do dilera droge, do vlasnika hotela, a da zapravo kod njih postoji mržnja prema Evropljanima i da oni kad tad žele da im se osvete. Da. Znači, iz početka se to ne vidi. Ti kad si mlad, ja sam ošao sa 21 godina u Tajland, ja to ne vidim tad, ne razmišljam o tim. Znači, ulazi se u taj noćni život, preko dana zarađujemo, uveče smo u klubovima, diskotekama, ženske se svi smiju, čak i ona stara baba koja da će proda neke kifle na ulici, ona ti se smije, taksisti, svi ti se smiju, dok ti ukapiraš, razumiš da oni se svi smiju. Ali taj osmijeh ne mora da bude neki prijatan osmijeh. E, to treba malo vremena da se to nauči. I naravno ja sa 21 godina nisam imao tu pažnju, nisam pratio, već sam živio full speed, znači idem sa društvom i mi znači slavimo. I nama se čini da je to sve raj, znači ženske ti se smiju, ali oni se u stvari prodavaju. Ali onaj čiko na ulici koji hoće da ti proda nešto i on ti se smije da bi ti prodao nešto. I tako mi smo vjerovali da je to jedan veliki raj. Stigli smo u raj muškaraca i znači živimo. Ali nakon godinama je to trajalo kad sam i počeo malo tradiciju njihovu i jezik malo da shvatim šta to znači taj osmijeh koji kod nas nema. Kod nas bi vidio čovjeku odmah da mu je loše ili da mu se ne sviđaš. Teško je sakriti. Jesi upoznao čoveka koji se ne smeje na Tajlandu? Ja sam oni policajci koji su me uhapsili kad sam slagao pred sudom. E, tad sam prvi put vidio nekoga ozbiljnog. Kad sam ih pogledao na lijevoj strani, mi ugledaše i onda sam shvatio da sam ne pogriješio bio. Šta se tebi zapravo desilo? Pa evo vidite, ja sam dao jedan broj telefona jednom drugu. Evo šta da vam ispričam iz početka. Drug me zove i pita treba neka žurka da se organizuje, znaš li ti gdje može da se nabavi to i to i to. Droga. Šta? Metamfetamin. Jedna droga koja se u Tajlandu upotrebljava ne za nas bijelce, već su Tajci koji upotrebljavaju. U njih je to čak i u 80-ih godina bilo legalna droga. I taj metamfetamin, ja nisam... Čekaj, amfetamin je to, to je neka vrsta amfetamina. Jest, amfetamin, to ti je kao da te probudi. Sintetička droga. Sintetička droga. Tableta, šta je to? Prašak isto. Prašak, imaš kao neke kristale, imaš ih, ne znam, razni, ima sigurno i tableta, 100% da ima. I tako da sam ja pitao tog dilera koji je bio poznat diler na tom ostrvu, koji smo znali da prodaje kokain, da li on zna gdje da nabavi taj metamfetamin. I on je rekao da da, kako da ne, da mu dam broj samo. Ja sam zapisao broj i dao mom kolegu. Moj kolega daje taj broj drugom kolegu. Nisam ja poznavao tog čovjeka. Niti je moj kolega znao da taj drugi kome on daje broj će da dade trećem, a taj treći je jedan Amerikanac koji radi za policiju. E, taj treći organizuje sada žurku, subota večer. Mene zovu na toj žurki. Ja prvo nisam mogao, bio sam sa čerkom, dugo sam se zadržao, nisam mogao da idem, ali sam uveče sjeo na motor i otišao tamo. Kako stižem tamo, mi tamo naručujem piće, ovaj Amerikanac je već zvao dilera i diler dolazi u to vrijeme isto. I donosi droge. Sad Amerikanac mene pita, ej, ajde sa mnom do njega u auto. Ja kajem, ti nema problema, ja ću ovdje ostati sa svojim ortakom. Kaže, ne, šta ako ovaj me nešto pita, ja ne pričam tajski, ajde pođi sa mnom. I ništa, to je meni bilo lagano, ja sam vidio prodaja droge 100 puta na tom ostrvu. Ništa mi nije neobično da sad ja imam neku tremu, ja sam krenuo, idem sa njim. On kako hoće da kupi kroz staklo, kroz... Neće da ulazi, znači hoće na brzaka da kupi droga. Ovaj mu govori, pa sjedi u auto, kaže, ne možemo ovako na ulicu, sjedi u auto. Ja kajem Amerikancu, sjedi u auto, ne možeš ovako kupovati. Ajde, on sjede, on nekako u auto, sjedem ja sa njim pozad i vidim odmah kako smo sjeli, ovaj samo iznio pare, ovaj drogu i ispred našeg auta pojavi se pick-up, ne na vrsta je džipa. I tu silaziju neki 4, 5, 6, koliko je bilo, ne znam. Obučeni u radnička odela sa kosama. Jes, znači u civilu nema, ni ja nisam ukapirao da su to policajci, već gledam u Amerikanca, gledam šta se radi, on gleda u mene i kaže biži na engleskom kao run. Ja gledam u njega, šta biži? Kaže biži. Ja još ne znam tačno šta se, ja samo znam da otvaram vrata i trčim prema drugoj strani ulice. Ali nisam stigao ni pola ulice, na drugoj strani auto isto stoji i kreće prema meni. Ja gledam desno od sebe, lijevo od sebe, nemam kud. Oni su to mjesto opkolili i ništa, sam stao, oni su napadali na mene. I tu sam znao da je policija u tom momentu, ali prije nisam. I tako da sam... Jer su oni bili uniformisani u tom drugom autu? Nije, nijedan bio sa uniformom. Nijedan nije bio uniform. Znači, to je bila jedna elita, 12 njih koji su bili specijalci. Bilo tu više od 12, ali 12 su bili specijalci koji radu isto za američku DEA. Oni su povezani sa njima i zato je meni bilo kasnije nemoguće da ja izađem iz te situacije. 4 su bili malo većeg ranga, a ovi 8 su htjeli da primu pare. I njihov šef, koji je bio glavni, on je htio da primi pare, ali ovi 4 nisu. Tako da mi nismo mogli to da potplatimo i mi smo išli u zatvor. Ja sam njima objasnio odmah šta je se desilo, mi smo ušli u policijsku stanicu, tu sam im objasnio, vidite, ja sam to i to uradio, da sam dao broj, ja radim ovdje i ovdje, menadžer sam tu u tom hotelu. Oni su to meni sve povjerovali, ali su rekli, mi vas ne možemo da pustimo. Vi ako odete od sada danas, vi ćete da pobjegnete iz Tajlanda, a mi više ovdje nemamo šta da opsudimo ovu dvojicu. On će vama da dadu krivicu. Znači, vi morate to fino sudiju da objasnite. Ali prije toga su mi dali jednu ponudu i to je bila ponuda da ako bi sarađivao sa njima, ako ja imam neke druge brojeve, ako imam... Ako bi ti prijavio neke druge, da bi oni tebe pustili. Tačno. Znači, mi smo kasnije otkrili da taj čovjek koji je organizovao tu žurku, taj Amerikanac, a njemu je se to desilo. On je ranije isto bio uhvaćen kao kupac ili diler. Jest, on je bio uhvaćen. Mi smo saznali kad smo otišli u zatvor, prvi dan zatvora upoznam dva Francuza koji su isto kroz njega ušli u zatvor i oni su ispričali nama da ovaj jedan ga znade iz rani dana Tajlanda, se poznaju i zna ko je i šta je. I tako da smo mi to otkrili. I na meni su to isto ponudili. Moj telefon je bio pun brojeva. Oni nisu znali sad ko je diler, šta je. Znači, bili su tu razni momci koji troše i svašta. Ali ja nisam mogao da zamislim da bih sad u tom trenutku nekoga prevario ili da mu namjestim to što je se meni desilo. Mislim, nisam ja ni vjerovao da će ikada završim sa 13 godina osude. Ja to nisam tad mogao. Ja sam mislio, ja ću izađem vrlo brzo. Ko je tebi nudio za 50.000 da te puste iz zatvora? 50.000 je kaucija bila. To su umetili kauciju za mene, 50 za mog druga, 50 i uhvaćen je jedan tajac koji je bio vozač dilera. Nas trojica smo uhvaćeni. A diler koji je sjedio kraj vozača je imao motor iza auta. I on je fino, kad su vidjeli da su opkol mjesto, motor je došao, njega pokupio i otišao. Kao iz filma. Njega je nestalo. Ali su imali njegovu sliku. Policija nam je pokazala slike. To je taj. Jeste taj, dok ima njegovu sliku, znači to je bio taj dječko. Ali njegovog vozača su uvatili. Mi smo dobili po 50.000 eura kauciju. Ja sam to naravno provukao, ja sam htio što brže da izađem iz tog mjesta. Znači, ti kad uđeš tu, samo tražiš najbržu varijantu da se izlazim. Ali mi sudija nije dao. Znači, 3 puta sam pokušao i više sam para metnuo nego ti 50.000. 50.000 je država tražila. Na kraj 3. put sam 52 i zemlje, ne znam, oni to zovu raj, da li je hektar, da li je ne znam, nije koliko. U mene tadašnja cura imala zemlju koja je naslijedila zemlju i ona je tu zemlju metla samo da me izvuku, ali nije uspjelo. Ti si tad živeo sa majkom tvoje ćerke i sa ćerkom, imao si sređenu situaciju i čekao si neke nove destinacije koje ćeš posle Tajlanda posjetiti. Jeste. U stvari, meni je se desilo da sam ja uhapšen u subotu. A 2 nedelje prije toga ima jedan hotel iz Australije, zove se Windham na Gold Coast Australije, tražu marketing direktora za njihov hotel. A to bi za mene bilo vrh. Sve sam postigao, 3 hotela na Tajlandu sam vodio, ali ovo je nešto bilo specijalno. I tu sam se ja prijavio i u ti 2 nedelje sam jedan razgovor za drugim, sa njima, sa Australijom, ovo, ono, na kraju mi zovu, kažu, sad je ostalo još 5 vas koji, jedan će da se odluči koji će dobiti posao. Petak mene zovu. Imali smo neku konferenciju preko telefona, ja trebam da objasnim sad šta ja mogu, koji su moji talenti. Petak me zovu i sa odlukom i kažu, gospodine Klasanović, mi smo odlučili vama da dademo ugovor na 1 godinu dana. Ja sam sretan, ja kažem, stvarno, kaže, da, vi ste dobili odluku, pričate ti jezike, imate pohvale od mojih starih šefova, svako je napisao po jedno pismo, tu sam napakovao pisama i tu sam, znači, kvalitet je bio za njih najbolji kao. I zovu me, da li mogu ponedjeljak da budem u ambasadi Australije u Bangkoku, da napravim vizu. Idem direktno. Vizu ili neke radne potrebe, ne znam šta su htjeli od mene. Sve on to meni šalju na e-mail da molim te to ponesim u ambasadu. I ništa, ja da, idem, dolazim. Tadašnja cura i čerka će posle mjesec dana kad se smještim tamo da lete isto, da dođu za Australiju. I ja sam tako spustio slušalac, rekao curi, to i to desilo, idemo za Australiju, to je party, odmah počinje, ovo, ono. 2. dan, gospodine Marić, Bog dragi zna da i 2. dan mi se to dešava. Hapsete. Ja, 2. dan, subota. Znači ništa od Australije, ništa od poslova. Ništa. Niti sam mogao taj e-mail da otvorim, nekom je pokušao da hekuje taj stari moj e-mail, da se izvinem toj ženi, još joj znam ime, Posle 8 godina ja sam nju stio da napišem pisanac, ja se izvinjavam, vi ste mene čekale, meni se to i to desilo. Samo da joj objasnim. Ali ne mogu da otvorim stari e-mail. Kad si uhapšen, šta si razmišljao? Da ćeš se nekako izvući ili da ćeš završiti na stravičnoj robiji u stravičnom zatvoru? Pa znate kako, gospodin Marić, kad uđete u tako mjesto, vi ste sigurni da nećete ostati tu, da ćete da se izvučete. Meni da je neko rekao taj dan da ostajem za 8 godina, ja ne bi vjerovatno izdržao. Zato što je jedno mjesto ne može se sporediti sa nikim drugim. Znači, nešto što ja nisam mogu da vjerujem. Svaki dan ti se dešavaju najmanje 10 stvari što ti misliš pa ovo nije normalno, ovo je van normali, ovo je, zar može postojati ovako nešto? Da. I zato si ja bio ubijeđen da će mene da izvuku odatle. Znači, njemačka ambasada, pare, drugovi na polju, neko će da me izvuče. Ja sam bio lagano, znao sam 100%, Miki, ti izlaziš odavde, možda neka nedjelja, 2, nećeš ti obi dugo. Znači, nada je bila apsolutna tu da ja tu neću da ostanem. Evo ovdje ti u knjizi govoriš koga si sve upoznao. To su stravične sudbine. Evo, bio sam u Ćorci sa najčudnijim tipovima. Jedan je raskomandao svoju devojku, otarasio se i strpao njene ostatke u sportsku torbu. Drugi je, zbog falš droge na savesti, nosio znamenje 3 smrti. Sljedeći, koji je postao i moj prijatelj, ugušio je svojim rukama svog rivala. Drugi je, kao šef mafije, stavio pod svoju kontrolu jedan gangsterski gradski kvart. Sa svim tim ljudima živeo sam u Ćeliji. Da. Znači, taj prvi zatvor je bio, nije samo za droge bio, već on je bio za sve. Znači, mi smo tu bili ubice, ljudi koji pljačkaju, mi što smo sa drogama uhapšeni. Ovaj dječko, nije dječko, on je bio stariji od mene, nekih 10 godina, bio vojnik Amerike. Znači, bio je neki Navy SEAL, se to zove, neka specijalna jedinca. I on je... Mornarički neki komandos. Da, Navy SEAL, da, jest. I on je neku curu tajkinju poveo kući, ispričao priču da je ona sjela na njega noću, on je se probudio, imala nož u ruci, htjela da ga ubije. On je se uzeo nož od nje i nju je ubio da se odbrani. E onda nije znao šta da uradi, pa je isjekao u komade, metnuo u torbu jednom i bacio tu torbu napolje. A ta torba je imala njegov broj telefona, na papiru je bilo. Tako su ga uhapsili. Šta je se desilo? Ja sam spavao kraj njega. On je bio psihički, mi smo svi vidjeli da on nije sasvim čist čovjek. Znači, preokrene za sekundu i vidiš mu na očima da nije taj čovjek. S njim sam se i bio i potukao. Prva tuča je bila i on je mene istukao bio, mislim, istukao. Čovjek je bio, znači, mi mu nismo povjerovali da on to nije uradio, da je on se odbranio. Ali eto, on je dobio 10 godina osude, a ja sam dobio 13 godina. Njemu je sudija ponudio da se više ne bori, tu 2 godine je bio po suđenjima. Ono je svi rekao, znate šta, ajte vi priznajte to i mi ćemo vam dati 10 godina. I on je priznao da je... Je li moguće da su na Tajlandu manje kazne za ubice, za monstrume, nego za dilere početnike? Jer računa se da postoji reinkarnacija i kad neko nekoga ubije, ovaj će ponovo da oživi, tako da nije to ni strašno. A pogotovo što su profesionalne ubice bile jako jeftine. Ti ovdje navodiš da par stotina evra, dolara je dovoljno da ubiju koga bilo. Pa evo vidite ovako, narod vjeruje da smrt nije velika. Sada tu se ne... Ako neko umre, mi žalimo u Tajlandu, Tajci žalu možda 2-3 dana, to je to. Nije kao kod nas, znači žalimo godinu dana već ili cijel život, ali tamo je nešto smrt kao da. Svakoga očekuje smrt. ne možeš pobjeći od toga, ali mi ćemo kao opet da živimo u drugom tijelu, kao to, ta imaju te karmičan život se zove, život karme. I da, ali vidite, zakon države opet govori, ako ste vi planirali da ubijete nekoga, to je isto najveći grijeh i koji može da bude i smrtna kazna u Tajlandu. Evo, jedan čovjek je silovo jedno dijete u vozu i bacio to dijete kroz voz, kad je voz još išao i naravno on je dobio smrtnu kaznu. Da, ali lakše se odbraniti sudu sa takim prekršajom nego sa drogom. Znači, to ne vole nikako. Droga je za njih jedna zaraza. I oni ne žele da taj narod više se pojavi na ulicama Bangkoka ili bilo gdje. Znači, njih kažnjavaju. Kad su neke pomilovanja, droga dobije najmanje, a smrt ili ubistvo dobije 50%. A druga će da dobije 1:4, 1:5. Znači, vidite da drugačije se gleda. Drugačije se gleda, ali vi možete i da dobijete za ubistvo doživotnu kaznu. Sve zavise od situacije. Eto, ovaj Amerikanac, on je dobio 10 godina. On je ispričao tako. Bio je jedan čovjek iz Norveške, on je svoju ženu, žena je imala tajkinja, on je sve svoje imanje preveo na nju. Kad je otkrio da žena ima drugog muškarca, da ima jednog tajca, on je nju ubio i metnuo u kupatilo i zazidao to u kupatilo. Kasnije je imao drugu žensku. Ona je nešto zamirsala tu, ta druga je se tražila, svi su tražili tu jednu, prvu njegovu ženu nisu našli, on je nju zazidao. Ova druga je zamirsala nešto i njega je prijavila i oni su našli nakon godinama da je ona tu bila. I šta se desilo? I on se sudi dugo. I on se sudi dugo. I njemu će isto neki razum tu da bude, pa da, ona je njega prevarila, on je imao imanje, metno na njeno ime i on će i tu malo lakše da prođe. Razum je drugačiji nego kod nas u Evropi. Kod nas je ubistvo. A tamo ubistvo, prvo moramo da vidimo kako je se desilo i zbog čega. Ko je kriv, da li je to u samoodbrani. Ali ovo su strašne stvari. Ko je ovaj šef mafije, ko su ovi ljudi, kakva falš droga, trostruko ubistvo, to su užasne stvari. Jer su ljudi se poveravali tega? Pa vidite, tamo su ti te gang mafije, bande, veoma popularne. Čak i čuvari, mi smo znali koji čuvar pripada kojoj bandi. Čuvar zatvora. Jeste. I tako da je bilo da oni vladaju ne samo u zatvoru, već vladaju na ulicama isto. Imaju te distrikte, znači Bangkok ima svoje dijela Bangkoka i odatle su ti i te bande. I ti momci su, oni ne mogu da nađu kao normalan posao, normalan život. Prvo su tetovirani, to u Tajlandu se ne vidi, svugdje Tajci to ne vole. On nema nikakve mogućnosti da nađe sebi neki dobar posao. Znači, šta radi? Kao i njegov otac što je radio, prodavao droge ili je krao ili je bilo šta, neki kriminal. I tako da u tom zatvoru gdje sam ja bio, u tom drugom zatvoru gdje sam bio 6,5 godina, tu je 90% takvih bilo. Samo jedna mala manjina je se tu našla koji su bili od normalne porodice. Ovo resto je bilo svi tih, mi to zovemo geto, slums, ne znam kako se kod nas kaže. Jednostavno, dio grada gdje su ovi malo kriminalci, siromašni žive. I oni su 90% bili odatle. I tako da je bilo tu svašta. Jedan drug u mene koji je trenirao sa mnom, on je bio profesionalni ubica. On je meni ponudio da svog advokata, na mog advokata, da ga sredimo. Da likvidira tvog advokata. Da, molim? Da likvidira tvog advokata. Jeste. Znači, on je mene zavolio mnogo. Jedan veoma dobar dječko. On je i na polju poznat kao ubica, ali je i u zatvoru. Imao je svoju bandu, svoju grupu. On je bio musliman, ali je bio mnogo dobar dječko. Znači, sve će da ti pomogne. Toliko je ljubazan bio, ali ne smiješ ga povrijediti. Za njega, kad ga uvrijediš, za njega je smrtna kazna. Znači, on to tako rješava. Ali čudo je da je toliko dobar, ja sam ga zavolio i svi su ga volili. I tako je bilo mnogi ti razni likova. Koliko je on ubio ljudi, a ti priznao? Pa on je prije što ušao ubio 3, ali on nije osuđen zbog tog ubistva. Znači, to se znade da je ubio jednog velikog, da li je general, da li šta je bio od vojske, koji je isto bio neki mafijaš. I oni su tu imali neke sukobe zbog droge i ovaj njega ubio. I to se svi prije što su meni rekli, zapravo prije što sam ja upoznao njega, meni su rekli, pričali o njemu, ko je i šta je. I onda je on jednog dana došao u meni kao, ej, ti bijelac, kao, ti mene treniramo zajedno. Rekao, može, hajde, što da ne, ja sam imao uvijek grupu 10-15 momaka, trenirali smo. I onda sam ga upoznao i vidio sam da je u suštini mnogo dobar dječko. Znači, sve mi je pomoglo. Kako on tebi nudi da ti ubije advokata? Pa evo vidite, meni su uvijek Tajci zahtijevali moj papir osude. Znači, kad god neki Tajac kaže, pa šta je se tebi desilo, bijelac? Ja kažem, pa to i to. Donesi ti taj papir da mi to pročitamo. Imamo, znači, osuda je tu. Onda on počne da čitaju i uvijek je ista scena. Znači, počne da čitaju, gledaju me, počne. Kaže, pa ti nisi trebao da budeš ovdje. Rekao, pa nisam. Pa opet čitam, kaže, pa što slagao pred sudom? Pa opet ja njemu objašnjam, pa rekao advokat, pa on. Ja sam tu u priči ispričao jedno 100 puta. I onda uvijek kaže, jaj bijelac, zato što si ti lud, ti si lud, kao ti ne znaš. Ovo je Tajland, nisi trebao tako. Ovdje su, advokati su veća mafija nego mi koji smo ovdje unutra. Znači, ta scena 1.000.000 puta. E, taj dječko meni kaže, jednog dana kaže, zovu me Miki, znači drugo me zovu Miki. Kaže, Miki, kaže, ja idem za 2 mjeseca kući. Da, ja hoću tebi da uradim tu uslugu. Ti meni daj njegov broj, gdje, šta je? Jer kajem njemu, rekao, važi, on je se zvao Nati. Kao, važi Nati, daće tebi. Sad ja imam 2 mjeseca, to me prolazi kroz glavu svaki dan. A ja znam da će to čovjek da uradi. Ali ja sam, i jesam bio ljut, naravno sam bio ljut na tog advokata i da sam, ja bih ga sam možda ubio to u taj dan kad su mene osudili, kad sam vidio da je me prevario, da je bio kraj mi, da sam imao mogućnost, vjerovatno bi skočio na njega. Ne znam, ne mogu vam iskreno reći, ali tako sam se osjećao i ta 2 mjeseca mi je to prolazilo kroz glavu svaki dan. Da ga ubije, da ga ne ubije. Ja, ali na kraju i nisam mogu da uradim, zato što sam vjerovao da... I sve ovo što je se meni desilo, ja vjerujem da je to neka sudbina, da je se to moralo tako da se odigra, da kao što ste vi rekli, bili ste u raju, našao se u paklu, pa da li je to jedna vrsta života, jedna vrsta zakona, da se mora čovjek da dođe sebi opet malo, da sam ja možda imao sreće. I tako sam ja dopustio da taj advokat svojoj sudbini sam odgovori. Je li živ čovjek? Ne znam. Ja sam njemu oprostio na jednom, kad je, možda je meni on pomogao kroz to što mi je ponudio. Posle toga ja sam počeo da oprostim tom advokatu i da sam sebe olakšam život, pošto sam nosio tu mržnju i nije to zgodno kad mrziš nekoga. Pogotovo kad si u takvoj situaciji. Ja sam uspio da njemu oprostim i meni olakšam život kroz to. Kako si došao u kontakt s tim advokatom? Pa u mene je bivša jedna, nisam ni znao kako je ona čula da sam ja u zatvoru. Taj advokat meni prilazi, mene zove, ja izlazim iz ćelije, tamo uzmem telefon, on kaže, vaša cura nas je poslala. Ja gledam u njega, koja cura? Kaže, pa vaša cura kaže to i to ime. Ja kažem, pa nije to moja cura. U mene cura se zove drugačije. On kaže, pa ne, vaša cura iz Njemačke. Ja ne kontam ništa, kaj je cura iz Njemačke? Ja nemam cure u Njemačke. Kad mi reče ime, jer samo može biti ta. Otkud ona? Kaže, da, ona je nas zvala i već je poslala para, neki 2500 eura, da meni pomognu, da dođu do mene. Kaže, vi ništa se ne brinite. Mi smo najbolji advokati iz Bangkoka, mi imamo našu centralu Bangkok, ovdje na Phuketu imamo. Znači, vi ćete dobiti od nas najboljeg advokata i vi ćete da povjerite, idete kući 100%. Znači, bili su prodavci ekstra, meni su prodali slobodu odmah. Ja sam ugledao, sam se zahvalio, rekao, vau, pa hvala vam, meni to treba. Prva dobra vijest, ovaj prvi advokat koji je došao mi nudio 5 godina. Ja sam, odmah sam mu dao otkaz, rekao, kako 5 godine, ste i pametni. Ja imam dijete napolje, moram da se vraćam kući. E sad ovaj drugi mi dolazi i kaže, ne, ti ideš kući 100%. Odlično, to želim da čujem. Rekao, idemo, kaucija, koliko je, kaže, kaucija 50.000. Dobro, nema problema, pravimo, idemo. Prva kaucija neuspješna. Druga kaucija neuspješna. Treća kaucija neuspješna. Rekao, šta ćemo sad? Kaže, ništa, sudiš se. Godna dana će da bude, ideš kući. Rekao, godna dana. Rekao, da, godna dana. Rekao, šta će, ajde, izdržat ću. Sad curom kažem, ljubavi, godna dana, morat ćemo izdržat nekako. Dobro, dobro, ljubav, nema problema, izdržat ćemo mi to zajedno, ovo ono. Majk, godna dana, svima sam rekao, znači... Gdje ti je majka u tom času? Pa majka dolazi između Njemačke i Tajlanda, znači ona je tad još radila, sad je ona u penziji, ali tad je ona radila i koliko je mogla je došla da me vidi. Mada ona tu nije mogla ništa meni da spomogne, tu tebi niko ne može, ni ambasada ti ne može pomoći. Ali eto, došla je da me malo podrži i eto. A devojka, majka tvoje ćerke, gdje ona živi? Ona je živila sa mnom. U to vrijeme mi smo živili na tom ostrvu, ali ona je iz jednog mjesta, jedno selo kod Chiang Mai. A Chiang Mai je na istoku, 2000 kilometara, možemo reći, od Phuketa na drugom kraju. Odatle ona. I ona je bila tu uz mene. Znači, cijelo to vrijeme 3 puta nedeljno imaš pravo na posjetu i 3 puta nedeljno ona dolazi me na posjetu sa djetetom. I mi smo ubijeđeni, mi idemo kući. Znači, policija meni dolazi na posjet i mene odvoju s ovo dvojicu i kažu, joj, kažu, pa jesi ti okej, kako ti je? Jel si dobro? Pa dobro, eto, hvala vam. Znači, bili su i oni ljubazni prema meni, oni su meni vjerovali od početka da ja nisam prodavac i kao što nisam. I nisam bio kupac taj dan. Pa da ja jesam kupio droge na tom ostrvu, ali taj dan nisam. I šta je bilo? Oni kažu, ti samo reci tu priču sudiji. Ispričaj kako je bilo. Ti ćeš da ideš kući. Tako dobro i nemam namjeru, da naravno ću da ispričam. Šta se dešava? Da taj advokat meni jednom, ne mogu ti reći da li je bilo 3, 4, 5 dana, nedjelja dana prije moje izjave. Znači ideš svaka 2 mjeseca, ideš na sud. I sad dolazi dan ja i ova dvojica trebaju da izjavu sad svoju priču prema sudu. I meni dolazi advokat i kaže da moram da promijenim svoju izjavu. Šta da promijenim, šta da kažem? Kaže, ne smiješ više da kažeš da poznaješ onu dvojicu, već ti si uhvaćen, bio si na benzinskoj pumpi, stio si da točiš gorivo i tako su tu hapsili. Gledam u njega, kako to sam, če ću to da kažem? Pa ja sam već i potpisao sve u policijskoj stanici, pa ovaj mi je ortak, kolega, on mi je doveo na Tajland kad sam imao 20 godina, 21. Ovaj kaže, advokat, ne, ja sam već sjeo sa policijom, popričao sam sa njima, ti, ako budeš to rekao, bit ćeš osuđen. Vratim se ja u ćeliji, sjedim ja sa svojim društvom, mi smo tu neki, ćelija je tad bila 200 ljudi, neki Tajci, neki stranci, sad ja njima objašnjam šta mi advokat kaže. On kažu, pa ne znamo šta da... Ovaj jedan kaže, pa reci kako ti je advokat rekao, taj advokat je najskuplji, ja sam njemu dao 10.000 eura samo da radi za mene. U Tajlandu nijedan nije čuo za takvog advokata, barem su rekli, on je jedan najskuplji. Saslušajte njega. Ovaj drugi kaže, ne bi ja lagao pred sudom. Što ćeš ti da lažeš? Pa ti nisi ništa loše uradio, zapravo nisi toliko kriv. Možda ćeš dobiti neku malu presudu. Ne znam, tu sam bio 2, 3, 4 dana, ne znam šta da radim. Ali na kraju su me i nagovorili, ja sam sebe nagovorio da možda poslušam svog advokata. I ništa, dolazi taj dan. Ja sjedim pred sudijom. Tužilac lijevo, u mene advokat desno, ova dvojica iza mene. I ja govorim tu priču ovom sudiji da sam samo bio tu da točim gorivo i da je neki ljudi tu sa pištoljima trče oko te benzinske, neki bar je bio i ja sam se prepao i počeo sam jer da trčim. I tako da su mene kao uhvatili. Ja ne znam onu dvojicu. I sad se vraćamo tu gdje sam rekao da Tajci uvijek se smiju. E, to je bio taj trenutak gdje sam pogledao na lijevo, kad sam ja to ispričao finom, i gledam na lijevo tužilac i četvero ovi policajaca koji su meni dolazili u posjetu. I tad sam, ko sam rekao, jedan od prvih puta vidio ozbiljnog Tajca. Ono, baš su me ozbiljno gledali. Ja sam osjetio nešto kao nešto ovdje nije u redu. Gledam svog advokata na desno, on ne obraća pažnju. Ništa, ja ustanem, hvala, zahvalim se, odem, vratim se, sjednem. I sad mi idemo, vraćamo se u zatvor, mi smo ispričali svoje. Ulazimo u zatvor, ništa, ja ne znam. Sad za 2 mjeseca vraćam se opet sudu. Za 2 mjeseca idemo u sud, policija dolazi, zadnja izjava se daje od policije poslije presuda. Važi, mi sjedimo, sad slušamo tužilac. Priča, tužilac uvijek prstom na mog druga, Velšanin, sve njemu. O meni ništa ne priča. Imam svog prevodilca, pitam njega, kaže šta za me? Kaže, ne, o tebi ne priča. Dobro je. Prvi policajac ustaje, daje izjavu. Ista stvar, sve prstom na mog kolegu. Opet prevodilac kaže, ma ništa o tebi. Dobro je. Kad četvrti, zadnji dolazi, sjedi sad on i okrene se ovak i prstom na mene, evo ovaj ovdje. Kaže on, tako mi je prevodilac rekao, kaže ovaj ovdje, mi ne znamo tačno gdje je on sa njima, šta je on tu radio, kako on tu ulazi u tu priču sa njima, ali znamo jednu stvar, da je on vas slagao prije 2 mjeseca. On njih poznaje, ovo je njegov drug, kolega. Ja gledam advokata, advokat mene uopšte ne gleda, ne obraća pažnju. Ja pitam ovoga, pa kaže li šta broj telefona, ovo ono, šta kaže? Kaže, ne, ne spominju, niki broj telefona. Znači, ja i danas da ne znam što policija nije rekla da sam ja dao broj telefona. I ne piše nigdje u mojim papirima. Već samo su rekli da sam ja član te bande, da su ova dvojica i onaj koji je pobjegao, jedna banda koja prodaje droge turistima i da sam ja isto član te bande i oni su se bili naljutili. Zato što su mi, oni su mene, bili smo simpatični jedan drugome i možda su me nekako tu i zavoli i sad sam ja počeo da pričam tu neku budalašnju i ja sam ušao, sam sebe sam se nokautirao. I tako da su oni ispričali da sam ja jedan dio te bande, da sam 100% slago, posle 30 dana mi se vraćamo sudu, sud čita opsudu i kaže presudu i kaže da smo mi sve trojica na 13 godina osuđeni. Ko je taj Velšanin? Ti govoriš ovde o svojim prijateljima koje si sretao. Tu su ljudi sa raznih strana sveta. Ima ih iz Afrike, ima ih iz Evrope. Neki su u ludnicama, neki su na Nepalu, u Katmandu, razišli su se na sve strane sveta. Ko je taj Velšanin, tvoj prijatelj koji te doveo? Pa on se zove Tu John. Znači sva imena smo morali da izmijenimo. To nije njegovo ime? Nije njegovo ime, ne, nije njegovo ime. I evo vidite šta se dešava. John uopšte nije mogao da prihvati tih 13 godina. On je se osjećao da je bio on prevaren. On je bio prvi osuđeni od nas trojice i on je se dalje borio. On je išao dalje da se bori protiv te presude i on je pobjedio. Čekaj, on je odmah izašao, otišao je na Bali i tu se gubi svaki trag ili živi u Velsu ili negdje se izgubio. Negdje se izgubio, znači ja kad sam izašao iz zatvora, ja sam probao njega da nađem. Mi imamo isto društvo, znamo se i stari dana. Znači, imam neki 4-5 dobri drugara koji ga poznaju i mene isto. I niko, i oni mene pitaju gdje je on, šta je sa njim. Ja rekao, ja ne znam, ja 2013. godine sam ga zadnji put vidio. Kad smo išli na sud, napisao mi je jedno pismo i od tada ja više nisam čuo o njim i ne znam ni danas dan gdje. Kako je moguće da je on izašao iz zatvora odmaka da si ti zaglavio na robu? Zato što sam ja priznao i nisam se sudio više. Šta je se desilo da kasnije treći advokat koga sam imao kaže ti nema šanse mladiću i dalje da se sudiš, ti nećeš opovijeti, ti si stranac droge, ti imaš pravo na pomilovanje ako se ne sudiš. Imaš pravo posle 4 godina da te vraćaju za Njemačku. Znači, ako se ti dalje sudiš, sve ta prava ti nećeš imati. Čekaš tu presud koja traje 3 do 4 godine. I rekao, joj, šta da radim? Ja hoću samo najbrži put da izađem odavde. I tako da sam ja odlučio, dobro, ja neću dalje. Idem najdalje poslije 4 godine, idem kući. A ako kralj umre, kralj bio bolestan, ima šanse da će da umre, imat ćemo neko veliko pomilovanje, možda će nešto da se desi. I ja sam rekao Johnu, John, ja se ne sudim dalje, pošto to će trajati godinama, a mi možda nećemo imati neke šanse. On kaj hoće da se sudi, makar cijeli svoj život ostao u zatvoru. On ne može da shvati što ja se ne... Bio se taj dan i nije taj neki period bio ne ljutio na mene kao što ja se ne sudim dalje. Ja sam 3. osuđen, a on je 1. na vrhu. A kako moguće on 1. izlazi iz zatvora? Pa zato što je posle godinu dana došla ta presuda. Oni nas zovu. Znači nije, kako mi je rekao advokat, čekat ću 3-4 godine, već godinu dana. Idemo on i ja u Bangkoku na sud i sudija čita da vjeruje da je to bilo naštelovano, da je to bilo nametnuto njemu. Da cijela ta operacija je bila od tog Amerikanca, kako smo mi opisali, da je on, kako je i John opisao, da je on taj koji je zvao i koji je kupovao. I oni su to povjerovali. I taj drugi sud je njegov rekao da on danas ide kući. Ja sam digao ruku, kažem, gospodine sudija, kamo ovom koji prevodi, rekao, de reci njemu, pa ja sam 3. osuđen. Pa, ja, znači, to je u Tajlandu tako kao piramida. Prvi je onaj koji je najviše osuđen. Rekao, pa reci njemu, idem i ja kući. Sudija gleda, tam gleda dokument, papire, kaže, pa vi niste se žalili. Jeste napisao žalbu? Pa nisam, meni je rekao advokat da nema potrebe praviti žalbu, ja ne mogu pobijediti, ne mogu ići kući. On kaže, ja se izvinjavam, ali vi niste napisao žalbu. Ovaj gospodin, jes, John, on ide kući, ali vi nazad u zatvor. Šta je bilo sa tim doušnikom policije koji vas je u te nevolje i uvukao? Nemamo pojma šta je sa njim desno. Mi smo kasnije čuli samo jednom o njemu da je još na Phuketu, dok smo bili u zatvoru. Ne znam ko je došao, ko je ušao. Je spakovao još neke u zatvor? Pa čuli smo da je još dalje to radi, bavi se su tim. Neko je ušao, bio u zatvor, neki stranci pričao o njemu. Ali da li je on ušao zbog njega ili da li ga samo poznao, ne znam. Ali je bio tu je još bio na tom ostrvu. Ko su ovi ljudi koji su raštrkani po celom svetu, koji si ti upoznao? Veoma malo je belaca. To su i Afrikanci iz Nigerije, iz Kameruna. Ko zna odakle? Da. Znači, evo vidite, prvi zatvor gdje sam ležao 1 godinu i 7 mjeseci, tu smo mi bili internacionalna ekipa. Zato što je ostrvo, Phuket se zove, na tom ostrvu su... Ljudi nemaju relacije. Phuket je udaljen od Bangkoka kao cijela Nemačka. Pa jeste, evo vidite, Bangkok, Phuket jeste kao cijela Nemačka, nekih 1000 kilometara. Pravo ste. I Phuket je turističko ostrvo. Tu se ne osjeća da je Tajland 3. svijet, da tu ima i bijede. Phuket je, znači, 5 zvijezda hoteli, divne plaže, restorani, mnogo je lijepo. Ali kad uđeš u zatvor od Phuketa, onda ćeš da shvatiš da nije 5 zvijezda. Znači, Tajland jeste siromašna država, jeste 3. svijet. I mi smo se našli tu, znači, Njemci, Francuzi, Amerikanci, Australijanci, Rusi. Ja sam bio jedini Srbin, ali bilo je nas cijela ekipa sa cijelog svijeta, neki između 30 i 50, sve zavisi. Momci ulaze zbog prekršaja, tuče, pijan vozio, udario negdje, ali veće prekršaje. Kopija dolara, kopija kredit kartice, ubistvo, droge, sve to bilo. I mi smo bili jedna ekipa koja se držala sa sobom. Mi nismo sa Tajcima imali neke puno veze, zato što nismo pričali tajski. Oni su nama bili kao odvratni, a mi smo bili kao... Ali mi smo u suštini bili ti koji smo bili problematični. Tajci su bili tih. Oni su strpljivi. Nisu da počnu galamu. A mi smo svaki dan imali problema između sebe. Znači, zato što smo tražili svi put da izađemo napolje što brže. I nismo došli do toga i onda smo jedan između sebe imali problema, tuče su tu bile, oni između sebe svaki dan, eto ja vam kažem, ovaj Amerikanac je mene istukao bio, prvi put došao, nisam bio 2 mjeseca i već nisam. I si se bojao kad zaspiš da će neko da te udavi, da te zakolje? Ne. Znači, svjetlo je uvijek upaljeno 24 sata. Imaš jedan dežurni koji mora svakih 15 minuta da udari zvono. Znači, to se ne može desiti. Mi smo imali više da te kradu, da kradu od tebe. Pošto mi nismo pripadali nikoj bandi, nama se to ne može desiti. Ali taj zatvor je teško bilo zbog načina kako se živi. Bojao si se da li ćeš ti da preživiš, ne da li će tebe neko da ubije, već da li ćeš zdravstveno, psihički da preživiš. To je se mnogo moglo da vidi da mnogi nisu imali tu jačinu. Pogotovo da ti neko dušu uzme. To je nešto što samo neko može da shvati koji je sjedio u ćeliji, koji je sjedio u zatvoru dugo, da ti dušu uzme znači da gledaš samo plafon i da tvoj misao, tvoje misle ti preduzmu tvoj život i ti više ne možeš da ih zaustaviš i samo radi. Mi smo njih zvali, da prevedem na naš, ljudi bez duše, ukradena duša, tako bi mogla prevedem. Ukradena duša, znači možeš da posmatraš čovjeka mjesec, 2, 3, 4, neki već 6 mjeseci, sa njim ne možeš pričati više normalno. Neki ima 2, 3 godine, sve zavisi, nešto se desi na polju. I oni kroz taj stres i kako spavaš, ti nemaš svoj mir. Ja sam bio sve ti godine bez tišine. Znači, morao sam sam sebe da budim u 4 ujutro da bi imao sat vremena tišine. Sat vremena. A ono je uvijek buka. Znači, ti ste 100 ljudi u jednoj ćeliji. Taj prvi zatvor je bio 180 prvi dan i do 300 dok nisam izašao iz Phuketa, a na Bangkok smo bili između 60 i 72 čovjeka u ćeliji od 60 kvadratnih metara. Možete zamisliti, ti momci nisu školovani, nisu, kad mu kažeš, daj malo smir se, on još više, znači čovjek od 50 godina, on će da podludi tu u ćeliji da radi, a ti si među njima u sredini. Kakvi filmovi su ti se vrzmali po glavi? Jesi sanjao nešto? Da. Jesi sanjao si da si na slobodi? Ne. Vidite, znači, tu ćeš da upoznaš sebe u takvom mjestu kroz neki drugi vid. Drugo je ti na slobodi, a drugo je ti kad ti oduzme čovjek slobodu. To su dva različita čovjeka. I kad vidiš da ti nećeš tako lako izaći, taj čovjek se mijenja sve više i više. Sve ti oduzmu odjednom. I onaj koji je sav istetoviran, znači cijelo lice, ima još jedan zub u ustima, već ne priča sa svim sobom, ali on ide za nedjelju dana kući. A ti si osuđen na 13 godina. Znači ti koji misliš da si neko i nešto, u stvari nisi ništa, pošto 13 godina si ovdje. A onaj ide za mjesec dana, ide kući. I to ti polako ti oduzmaju sve. Cijel taj tvoj egoizam, sve što si mislio da si neko i nešto, da sve te tvoje pare što imaš, sve polako ti oduzimaju. I napolju, ali i tu, iznutra. I postaneš, dođeš na dnu. Iz tog momenta i postoji 2 šanse. Ili ćeš da od tog dnu da paneš još više, znači psihički, ili i zdravstveno, ili ćeš da dobiješ drugu šansu života, da polako od tog ništa nešto napraviš, nešto novo. Kroz iskustvo, vjeru, kroz jačinu, da ono što si vjerovao prije, da si nešto, da su pare, sreća, odakle, sve te stvari ti unište i počinje nešto novo, iz nule. A to može da bude vrlo interesantno. Lijepo. Ko su ovi tvoji sapatnici? Evo, kaže, Viktor se vratio u Švedsku nakon što je proveo 6 godina. Osamostavio se u svojoj domu i vodi s bratom i majkom malu firmu. Hteo isto da idete u Dominikansku republiku, Kanarska ostrva. Međutim, on čisti neke cevi, neka firma. Šta je to? Viktor je bio neki dan kod mene u Njemačkoj. Znači, šta je bilo? Viktor je jedan veoma talentovan dječko, neki 5 godina mlađi od mene, imao je te neke call centeri, kako se to kaže naš? Call center. I to je bio već u mladim godinama uspješan, 27 godina, imao neki 30 stranaca u Tajlandu, radili su. I šta se desi, jedan dječko koji je radio kod njega, isto se zove Maksim, isto napisano sa KS, Maksim, Rus koji je rođen u Švedskoj, njemu namjesti da policija uđe i da ih sve pohapsi zato što su radili bez radne dozvole. A on se dogovori sa policijom da bi dobio sve kompjutere od tog mog ortakta Viktora. Znači, Viktor i cijela ekipa ide u zatvor, Rus pokupio kompjutere i otišao na Phuket i otvorio svoj call center. Šta se dešava? Viktor ima pare, dječko. On je ušao u zatvor i isplatio tad 4 miliona baht. 100.000 eura i završio, zatvorio tu osudu i izvadio sve svoje ljude. Vratio se u svoj kancelar, nema kompjutera. Nekoga nazove i kaže, slušaj, znaš šta je se tebi desilo? Taj dječko Maksim, on je na Phuketu, otvorio je call center. Ovaj dječko Viktor sa njegovim drugom odu i kupu pokvaren pištolj. Pištolj koji nije mogao da puca, ali je i bio pravi. I uzmu taj pištolj i odu na Phuketu. Uzmu kuć, stan, kraj tog dječka kuće, saznaju gdje i šta, ali da ga prate malo, 2-3 dana. On su to fino, profesionalno odradili i saznali su gdje ofisi, gdje kancelarija, gdje radi i sve to. Sačekali su ga 3. dan, ovaj je došao i jedan je Sebastian, ovaj Viktor. Sad Sebastian je malo plašljiv, on drži nož, a Viktor, moj ortak, drži pištolj koji ne radi. Ovaj, kako je Rus došao, njemu kažu, kažu, ajde sa nama, sad idemo po naše kompjutere, ajde. Kaže, Sebastian, uzmi ga, sad da ga u auto, da ga uzmu, znači, šta se dešava, Maksim hoće da se trgne i ubode sam sebe. Ovaj je samo držao Sebastian nožu, njega nije ubao, već on je sebe ubao u grlo i pravo arteriju pogodio. Jedan ubodak, evo ovdje, i on je iskrvario tu na licu mjesta i umru. Ova dvojica se prepanu, počnu da bižu i odu u neki hotel, ali milicija je njih pronašla zato što su znači našli su tog Rusa, uzeli njegov telefon, počeli da zovu zadnje brojeve, nađu jednog dječka koji je rekao to mu su možda ovi bili, tako su našli preko GPS broj telefona i nađu ovu dvojicu u hotelu. Odu oni, znači dođu oni u zatvor, ja sam bio u aprilu, a oni su došli 1. augusta. Mnogo dobri momci, stvarno. I ja i Viktor smo odmah bili ortaci. I ništa, oni su bili osuđeni ubistvo, isplanirano ubistvo, zato što su 3 dana ga pratili i dobili su doživotnu kaznu. Doživotnu. Trebali su smrtnu, ali su im popustili zato što su stranci doživotnu kaznu. I sad se on dalje sude. I drugi sud je rekao da oni nisu oni mogli njega da ubiju tako lako, zato što je samo jednom se čovjek ubao, a nije niđe udaren. Sada su njega udarali, da su od njega držali. Pa i doktor bi morao da nekako da vidi gdje je ta arterija. Je li tako? Znači, nije to tako lako. I drugi sud je rekao, oni vjeruju da je to bio kako se gleda... Nesretan slučaj. Pa nesretan slučaj, svaka čast. Da je to bilo i oni su mi dali im po 20 godina malo. Zato što su, šta su radili, kad su bižali, panika je uvatila i čovjek sa motora je prošao i tog čovjeka su još gurnuli da bi uzeli taj motor i sa motorom pobjegli. I zato su još dobili neke godine. Dobili su 20 godina, ali je Viktor otišao prije mene kući. Znači, vidite, i tu imaju te pomilovanje koje više daju, ali on je i uspio da ode posle 5-6 godina u Švedsku i tamo da leži još godinu dana i onak je bio izašao prije mene. Ti ovdje na kraju govoriš atmosfera, kralj Tajlanda umire, treba da dođe predstavno naslednik, očekuješ da će 2/3 kazne, pola kazne da ti se oprosti. Međutim, predstavno naslednik neće da dođe na presto, voli da živi u Evropi. To je jedna drama. Ipak si, koliko, 5 godina manje? Da, ipak 5 godina manje. Znači, ta pomilovanja su tu za neke rođendane, ali čeka se smrt kralja koju mi nismo smjeli kao da izjavimo, mi čekamo da on umre, pošto on je bio kao bog tamo. Znači, mi zatvorenici smo kao duši čekali da on umre, ali niko to nije smio da izjavi. Znači, mi njega volimo. I moram da kažem, ja sam ga volio, jest dobar čovjek bio, kad gledaš historiju, on je mnogo uradio za tu državu, dobar čovjek. Ali sada mi čekamo njegovu smrt. I tačno je došla... On je imao 90 godina, koliko? Jes, bio je star. Ne mogu tačno da li je imao 90, 89, ne znam. Nije bitno. Uglavnom je umro i oni su nama obećali kad on umre mi idemo svi kući. Znači svi mi to se praznu, pošto je bio neki čovjek iz Dubaja koji je umro bio, isto neki kralj tako je uradio, neki iz Kambođe je umro bio pa i on je otpustio sve zatvorenike. I tako da smo i mi kao imali nadi i mi idemo kući. Međutim, došlo pomilovanje i daje 1 na 5. Znači, 5 godina dobije 1 godinu. Ako imaš ekscelentnu klasu, da nisi nikad imao neki prekršaj u zatvoru, e onda to dobiješ. I ništa, mi dobijemo to 1,5, ali to meni ništa ne pomaže. Znači, ja ne idem još kući. I čekamo mi dalje sad krunisanje novog kralja, njegov sin koji živi u Njemačkoj, ali njegov sin nije siguran da li će, ne ide mu se taj posao, ne želi, jednostavno nismo sigurni. 2 godine mi smo čekali na neku vijest i stvarno se čeka. Ja sam čekao, zamislite oni koji su osuđeni 80 godina na 60 godina, ima ih mnogo. Znači, oni čekaju i oni su ti bili koji su prvi padali od stresa. Šta se dešava? Svaki dan neko dolazi novu vijest. Da li je čuvar, da li je neko sa posjete, neko sa suda došao, kao joj sudija nam je rekao sljedeće nedjelje je pomilovanje. Stvarno, svi okupe oko njega, stvarno ispriča šta je rekao. Ja, sljedeće nedjelje. Mi smo tako 2 godine proveli, svaki dan neke novosti. I ljudi su od stresa padali, više nisu mogli. Samo kolabira. Došao je taj dan kad je izjavio pomilovanje, on će biti kralj, njega su krunisali, taj dan su izjavili pomilovanje. Prošlo neki nedjelju, 2 dana, dolazi papir u zatvor, trčim ja da vidim da li ima svoje ime, znam da čitam tajski, znači gledam i pa piše moje ime. Pogledam, idem kući. Opet, ja nisam bio siguran 100%, znači ja znam idem kući. Ali do zadnjeg momenta nisi siguran. Zato što sam doživljavao svašta, baš momci koji su i bili već u avionu, pa je bila neka greška, izvukli od jednog Rusa bili i vratili ga u zatvor. I ti nisi siguran dok ne poletiš. E, kad si u vazduhu, znaš da se ide kući. Kako se osjećao? U vazduhu? Da si slobodan. Kad sam bio u avionu u vazduhu, da? Pa da, to je znači sigurno. Tad znadeš da nema više nazad. Pilot neće okrenuti zbog tebe. Ideš kući. Ali si, dok god ne poleti, sjediš i čekaš. I kad poleti, onda znaš idem kući. I šta da vam kažem, ja sam 8 godina bio u jednom mjestu gdje je polako, zadnje 3 godine, to je bila moja kuća, moj dom. Ja sam sebi napravio u tom zatvoru najviše mjesta što mogu. Ti si u zatvoru karijeru napravio? Pa u stvari to. Znači, uspio sam kroz te godine, kroz tu volju, da sam naučio njihov jezik, da sam trenirao, imao sam momke koji su stalno bili uz mene, čuvari koji su mi pomagali. Naravno, ja sam njima davao para, poplaćivao sam, ali ja sam uspio da tegove pravim, napravim fitness od cimenta, štangle, napravim biblioteku sa svojim knjigama. Kasnije sam kupovao, ambasada je donosivala meni knjige s mojim parama. Znači, sve to sam uspio što slabo ko je mogao, zato što jednostavno Tajci to i financijski nisu mogli, ali i nisu bili hrabri da se obrate tim čuvarima. Ali ja nisam imao problema, ja kucam na vrata, kajem gospodine, rekao, meni treba to i to da kupim, meni treba to i to. Kaže, evo, Bijelac, kao, šta je? To treba mi neke novine, da mi majka pošalje iz Njemačke svaki mjesec. A to se ne smije, ne možeš ti sad slati neki... Tebi majka slala Stern magazin i Men's Health, koji se bavi muškim zdravljem, fitnessom, održavanjem kondicije, zdravog duha i zdravog tela. Pa upravo to, zato što sam se bavio tad već fitnessom, to mi je bilo, ljudi su me gledali, pa kaže, Bijelac, šta ćeš ti kad izađeš odaj, ideš na olimpijske igre ili zbog čega ti treniraš ovako kao manijak? A to je meni bila neka vrsta slobode. Znači, trening, knjige. Ja sam prvi put pročitao knjigu u zatvoru. Pročitao sam neki 3-4 knjiga prije zatvora, ali u zatvoru sam prvi put osjetio šta znači knjiga. Znači, put napolje, izlaziš iz ovog mjesta, tu si. Bežiš kroz knjigu. Drugi svijet. Ja sam znao da pročitam knjigu od... Ova bila je, dobro, jedna je bila 1000 stranica, jedna omljena knjiga. Nju sam gustirao, što je bila dobra, ali sam znao da čitam... Koja je to knjiga? Neki Ken Follett, ko znate za njega, The Pillars of the Earth na engleskom je. Kako bi to pravio? Pillars of the Earth, stubovi svijeta. Nije bitno. Jedna je vrlo veoma dobra i popularna knjiga. Ove i druge sam čitao John Grisham, James Patterson, te krimi, romane, advokati, ubistva i te stvari. To ja pročitam za 2 dana, znači knjigu od 400-500 stranica, ja to progutam i wow. I sreću sam imao da na Phuketu svi stranci su imali knjige. Znači, kogod dođe, donesi mi ovu knjigu, donesi mi onu knjigu. Ja nisam morao da kupujem knjige. Tu su bili neki 150-200 knjiga, već tu. Ja sam čitao sve njih i neke sam 2 puta pročitao. Fitness je bila velika stvar. Ja sam ušao sa 70 kila, izašao sam sa 95, a hranio sam se protiv svih ovih naučnih zakona, da vam neko kaže vi trebate proteine, trebate da jete pileće meso, trebate... Ja to ništa nisam imao. Ja sam jeo mnogo malo, ali sam isto dobio masu, znači... Ali sam godinama i trenirao, naravno. I kasnije se i u Bangkoku, znači sve to dalje širilo, imao sam mogućnost da su oni meni dali to. Znači, čuvari će meni da kažu da, nek tvoja majka to pošle, mi ćemo tebi da potpišemo. I ja sam jedan jedinih koji je dobio te novine. Tajci se okupe, on to ne razumije, on sa Njemačke. On ima interesantno da gledaju te sličice, znači jedva čekaj da ja, znači, kaj Bijelac, jesi gotov? Kao nisam još, začekajte. Te ja da vidim. Aj dok si ja kao odmorim, aj pogledaj malo, ali ne mogu da mi pokvariš da vrati to. Znači, interesantno je bilo i oni su mene zavolili s obe strane. Kad su vidjeli da ja pričam njihov jezik posle 6-7 mjeseci, posle 3 mjeseca sam znao da čitam. I to njima je bilo interesantno. Ovi mafije, ove bande su rekli, kad god neko mene napane kao hoće problema, samo neko dođe i kaže, pusti ti tog čovjeka, ostati njega. On je jedini Bijelac ovdje. Nemoj da tražiš problema sa njim. Imao sam sreće da je uvijek neko ustao za mene i da kaže ostavite njega. A ko su ovi ljudi? To su neke afričke bande, to su ko znao odakle, otkud oni tu, evo, čovjek iz Nigerije, Kameruna, Pa vidite, u Tajlandu imaju mnogi ti Nigerijanci. Oni su neki sindikat koji se bavu kriminalom, droga, preko interneta pravu neke trikove. Prevare, te ministri, te peru pare, te... Jeste, kao ko će da dođe da pokupi 30 miliona, da potpiše za te pare. Znači imaju oni te neke njihove fore, oni su poznati za to. I iz Nigerije oni imaju te razne tradicije, razne ljudi, imaju razna jezika. 200 jezika se priča u Nigeriji. A ovi ljudi su iz jednog mjesta, zove se Ibu. Ti Ibu, oni su krišćani, ali su jedini koji baš putuju naglo. Ovi drugi ne žele da putuju. Ibu putuju i oni bavu se kriminalom. Na Tajlandu ih ima mnogo. U ovom zatvoru gdje sam ja bio u Bangkoku, kad sam ja stigao su bilo 8.500 zatvorenika, a 1000 je bilo Nigerijanaca. Možete zamisliti, to je veliki broj. U mojoj zgradi ja sam ušao prvi dan 850, njih su bilo neki 50, 800 Tajaca i ja sam bio jedini Bijelac. I bio je neki Kamerunac. Kamerunci, oni se bavu ovim kopijama, dolarima. To je njihov biznis, oni to znaju najbolje. Znaju gdje da naruče taj papir, to se kupi, može se na internet naručiti. I onda znaju, imaju neka mašinca i kroz tu mašinu oni pravu dolar. Jedan u mene ortak je uhvaćen za $500,000, kupio dolare. Znači ti kupiš 1/3, ako ti kupiš sad na primjer $300,000, platit ćeš $100,000 pravi dolara da dobiješ 300.000 kopije. I to je biznis, znači to se okreće, to se radi. I oni rade to uspješno. Znači, Rumuni su bili koji rade ove kredit kartice, to je njihov posao, to je se znalo. Oni su bili profesionalci, znači uvijek se pazite kad mećete karticu u ATM mašin, bankomat, pogledajte na lijevo, na desno, oko sebe, da li nema neđe kamera, pošto oni znaju male kamerce, samo je zalijepi. I onda ako oni gledaju vaše podatke, kroz drugu karticu oni pravu kopiju. Znači ima na bankomatu, ima jedan dio, jedan aparatić koji oni metnu. Vi to i ne vidite. Vi će da provučete vašu karticu kroz taj aparat, ona će da izađe, sa kamerom će da vidu vaš broj i napravu kopiju. To su Rumuni mnogo jaki u tome i bilo ih je mnogo u Phuketu. Zatvori su obično univerziteti za kriminalce, lopove, mafijaše. Poslije 8 godina zatvora ti si mogao da postaneš mafijaš svetskog formata. Sve si naučio od raznih zatvorenika koji se bavili ko zna kakvim kriminalnim aktivnostima. I si pomišljao izaći kao šef mafije iz zatvora? Pa vidite, ja kad sam izašao iz zatvora, ponude su bile odmah tu. Moji ortaci koji su izašli prije mene, imao sam jednog dobrog druga iz Nigerije, on je bio jedan od šefova, klanova, on je sarađivao sa drugom velike pare. I on je meni odmah ponudio. Prvu nedjelju dana kad sam izašao, on je kroz Facebook ovo ono, kaže, slušaj, mi tebi šaljemo direktno, ti ništa ne brini, odmah će ti dati $0,5 i ti nama plati kad budeš imao para. Ako nema, ne brin se, ti si moj brat, ti si moj ortak. Samo joj reci gdje da ti donesu. Imao sam ponude od čovjeka iz Ciriha, kaže, samo dođi, evo ovdje leži, ovaj me zvao, ti si bio sa njim u zatvoru. Evo, on je rekao, samo dođi po to, plati kad znaš. Momci koji su radili sa kredit karticama, isto u zatvoru već su mi nudili, kaže, mi tražimo uvijek ljude, znači mi dijelimo s tobom, mi ćemo tebi da dademo te kartice, ti samo kupiš pare, samo ideš od bankomata do bankomata i kupiš pare. Ali nije to sve tako lako. Tako da sam ja već u zatvoru pravio svoj plan. Ja sam u ćeliji znao, kad sam pobjedio strah, kad je došlo do te godine da sam uspio da pobjedim strah. Kako si pobjedio strah? Jesi mislio da je završeno s tobom, da iz tog kazamata nećeš nikad izaći, da su se zatvorila vrata pakao za tobom? Kad su bili najteži trenuci? Pa vidite, uvijek je kad imaš imate toliku osudu koju sam ja imao 13 godina, vrlo teško da imaš vjeru da ćeš ti da izađeš ovo tako lako. Pošto 13 godina je mnogo godina i momci koji su bili tu 2-3 godine nastradaju. Znači, bolesti su mnoge. Zabolite stomak, uveče mrtav. Srčani udar, moždani udar. Momci od 30 godina. Znači, ja sam jednom sjedio u ćeliji i jednom vidim sunce ovak prođe kroz ćeliju unutra i kroz to sunce, kroz tu svjetlost vidim prašinu u kojoj sjedim. Prvi put kad sam to uvidio, rekao, jaj, u šta mi sjedimo, če mi sjedimo. To nije normalno koliko se tu skupi. I tako smo mi živjeli u tim, neko se zarazi, to su kožne bolesti, ti dobiješ. Neko umre, taj dječko će da bude do sutra u našoj ćeliji. Ako policija sutra ne dođe da ga uslika, on će biti i treći dan tu, će da leži. Samo ga uzmu neki čašav bijeli, zamotaju taj čašav i on tu leži. Mrtav. Ja, mrtav. A Tajci sad kad gledaju, ono uvijek volu sa mnom da se šale, to je njena vrsta šala njih. On kaže, bijelac, kaže, on 4 godine, ti 13 godina, kao, gotovo, kak ćeš, kak? I jeste, ja sam imao strah da neću uspjeti. Kad sam znao da više neću otići za Njemačku, da ću morati da preležim to vrijeme, tad sam bio na vrhu nemira svog, pošto ja sam imao nade da ću da idem za Njemačku i u zadnjem trenutku meni uzmu tu nadu. Zato što se promijenila jedan zakon i taj zakon sad kaže više stranci ne mogu da idu, već moraju da platu kaznu prije nek što idu. Ja sam imao kaznu od 20.000 eura. I ja sam odlučio da ostanem i da sačekam to pomilovanje zadnjem. I u to vrijeme mi je bilo mnogo loše i imao sam sreću tog čovjeka koji ste spomenuli iz Nepala. Ko je taj čovjek iz Nepala? On je ležao kraj mene, on je došao kao budista u Bangkok. On je se obukao kao budista, naranđasto, u torbi je imao hašiš, nekoliko kila. Njega su uvatili u Bangkoku sa tim hašišom. Prvi njegov pokušaj, ušao u neko društvo tamo u Katmandu, glavni grad Bangkoka, njemu ponudili, rekli su mu da sve je već sređeno u Bangkoku, ništa ne mora da brine. Samo prolazi lagano. On je rekao ženi i dvoje djece ujutro da ode i vraća se uveče. Njegova karta je bila odmah uveče da se vratim. Njega su uhvatili i on je došao i njega su još više osudili zato što je bio, obukao se kao taj njihov monk i kao budista. I taj čovjek je meni spomogao u mojim najtežim danima, zato što je on sam sebi prvo spomogao. Ja sam bio uvjeren da on nešto se mijenja, da radi. Ja sam ga vidio ukršteni nogu, 3-4 sata ujutro sjedi, on leži kraj mene. Mi nemamo tu krevet, ležimo rame uz rame. Ja budim se, vidim, on sjedi, ja budim se, hoću u WC, on sjedi. Ja se sažalim, rekao šta radi ovaj, sam ne može da spava, moli se Bog sigurno. Ali taj čovjek je počeo da se mijenja od nedlje do nedlje. Jednog dana ja sa njim pričam, vidim čovjek miran, sjajan, ono, čist glas. Opet jem ništa. Kad je meni jednom ambasada došla i meni je bilo mnogo loše taj dan. Oni opet nemaju nike vijest, nećeš ići kući, izvinjavaju se ovo ono. Ja se vraćam u ćeliji. Taj čovjek mene gleda, kaže, oj Miki, što ti ne dišeš kako treba? Gledam u njega, kažem, ja dišem, o čemu ti pričaš? Bio sam nervozan. Kaže, diši, ti uopšte ne udišeš, ali ne izdišeš kako treba. Kaže on meni da ja kao udahnem, da sadržim i da izdahnem. Kaže, ajde to uradi 5 puta. Poslušaj meni. Uradim ja to 5 puta. I gospodine, tad sam prvi put u mjesecima što sam imao, znači, taj autoput u glavi, prvi put sam osjetio neke sekunde olakšanje, nešto. Kad sam izdahnuo, znači sve, 5 puta, ja sam sjeo, jes malo možda bolje. Pitao njega je, je li to ti što radiš svako jutro, sjediš ukršene noge, moliš se Bogu, šta radiš? On kaže, pravi meditacije, tu ne molim se ja nikome. Rekao, pa šta radiš, kaj je, pa dišem. Ko možeš ti to mene naučiti? Kaže, ajde dobro, sutra ujutro sa mnom. Provodimo svi u 4 sata ujutro, on mene probudi, sedim ja sad. Mi smo sjedili svi tih godina na podu, znači ja sam na ukršteni nogu, kao i Tajci, sjedimo. I sjedim ja kao sa njim, kao šta ćemo sad, šta da kažem? Kažem, samo diši, zatvori oči. Kako samo da dišem? Moram nešto reći. Ne, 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 samo diši, vidit ćeš, neke misle će se stvoriti, ali ti se vrati disanju. Samo nemoj obraćati pažnju na misle. Rekao, ako je to sve, rekao, to nije problem. Sjedim ja i zatvorim ja oči kao i dišem ja. Kad ono, naravno misle dolazi drugi, treći. Počnem ja da saslušam šta tu sve u glavi se vrti. Ma nema šanse, kako disanje, kako sjede, kakav mir. To ja ne mogu, ja nisam izdržao 5 minuta i ja sam prestao. Vjerovatno nisam talentovan, vjerovatno sam iz Evrope, mi to ne radimo. To je neka religija njihova, to nije za nas, to nije... Ne, ne, ja to ne mogu. On uvijek sjedi tu neki pola sata, 40 minuta, ali taj dan kad sam izašao iz ćelije, znači napor imao neko futbalsko igralište, tu provedemo neki 7 sati svaki dan, uvijek... Znači, plavo nebo, gledaš. I meni se nešto osjećalo drugačije. Kao da ne mogu opisati malo nešto ljepše, drugačije. Ne mogu opisati, ali je drugačije. I ja kažem drugo jutro, opet ja sjest sa njim. Opet ja izdržim 5 minuta. I tako da sam ja počeo nekad neke sekundice da ubacujem mira. Nije to bilo nešto veliko. Neko kaže, jesi sjeo minut pa si mogao da dišeš. Ma jok. Ja ako sam bio sretan 5 sekundi da dišem bez jednog misla, ja sam bio sretan. Znači nisam ni 5 mogao da ostignem. Ali kroz vježbanje sve više i više sam počeo da osjećam to disanje, da se smiravam i jednog dana sam otvorio oči, ubog, 20 minuta sam uspio. Taj čovjek je bio otpuštan posle nekoliko vremena. Je on Nepalac po nacionalnosti? Nepalac, jest. On je se vratio u svoju državu. Ali ja sam i dalje sjedio. Ja nisam to napuštao. Ono što mi je rekao, ono disanje. Ja sam kasnije počeo sam u ćeliji da eksperimente pravim na sebi. Kao malo... A jesi čitao knjige o jogi? Ja nisam ni znao šta je joga, ni šta su meditacije. Ja sam samo znao jedno, da je to neka vrsta trik. Ja sam sam rekao, Miki, sam sebi trikuješ. Znači, prevariš svoje misle, uspiješ malo mira i kroz to sam osjećao neku promjenu. Znači, od nedjelje do nedjelje ja jest osjećam i, kao što sam rekao malo prije, šta sanjao? Ja sam godinu dana sanjao da mi je neko kidnapovao ćerku. Godinu dana ja se budim noći i vrištim, ja budim se, idem u WC, znam šta sam sanjao u WC i još mislim, joj, nisam pitao ovog čovjeka, moram da se vratim brzo. Vraćam se i ležim i... sanjam isto mjesto i idem, pitam tog čovjeka, jeste vidjeli moju ćerku? Godinu dana ja sam to sanjao. I svašta drugo. I tad sam prvi put promjenu isto osjetio da se nešto mijenja, da u mom snu ja drugima učim, da govorim šta valja, šta ne valja, nemojte to uraditi. Ja osjećam nešto se mijenja u meni, da nije to vjera, nije to... Možda je to tako. Već u duši osjećaš nešto se mijenja u pozitivnom. I svako ima svoju priču, svoj glas u glavi. Ti njega ne možeš zaustaviti. Neko to ima brzo, neko čuje. Budi se u 3 noć, ono počne u glavi, ono teško će zaspati. Neko se probudi u 7, 8, otvori oči, krene u kupatlo i to počne da radi. Znači, ja sam našao taj trik koji će sve malo da zaustavi, kao pauzicu u toj priči i da bi se ona kroz tu pauzu počela da mijenja. Ja ću tek dugo godina kasnije da saznam da postoji joga. Joga je za mene bilo nešto samo za žene i za homoseksualce. Ne bi ja mogao zamisliti da ja sjedim i napravim jogu. Ali za mene je bio trik. Kad sam sjeo prvi put i da dotaknem svoje noge, ja nisam mogao. Kao sjedim, vidio sam, dobio sam neke novine u tom zatvor, nisam pročito i tu kao sjedi žena i hoće da se pruži, da dotakne noge. Ja nisam, ja sam mogao do koljena doći. I to je bolo, ali taj bol, ja sam sad počeo da dišem, da uzdišem i kao osjećam neki mir, kao ne mislim više. Rodio se novi trik. I tako sam zavolio to rastezanje, da je to dobro za tijelo, da će svaki doktor da vas pohvali, da kaže svaka čast, bavite se jogom, to je životna energija, tu se stvaraju nove energije, znači vi ćete kroz to rastezanje biti vitalan, to je nešto zdravo za vas. To meni je bilo svejedno. Ti se jogom bavio neko od drugih zatvorenika? Nije niko. Ja sam bio jedini koji sjedio u meditaciji. Mada ljudi vjeruju da je to poteklo iz Azije, da je to budizam, ljudi vjeruju da je to hinduizam, da je to sve ti religije poteklo. Ali u suštini to nema nikakve veze s tim. To ti je jedna vježba, mentalna vježba. Ne moliš se nikom Bogu. Znači, nemaš neku vjeru, neku tradiciju, religije, ne. To sve isključiš. To je jedna posebna stvar. Ovo je trening za glavu, joga je za tijelo, rastjezanjem, da osjetiš da si živ. Znači, život nije samo jedna riječ koja se napiše život. Život ima osjećanje. Kad uđeš duboko u tu materiju, ti ćeš da osjetiš da živiš. E, zamislite sad, svaki dan uzmete pola sata, osjetite da živite. To je nešto fenomenalno. Kad imate taj trik i onda počinjete dan, izlazite napolje i dan počinje kao da je sunce izašlo iz vas. Znači, lijepo... Ti si dobio neki smisao života u zatvoru sa jogom? Pa jes. Znači, ja sam počeo da tražim druge trikove. Znači, za mene je samo bilo važno kako da zaustavim taj katanac misle koji ne prestaje. Znači, on ide. Ja ga sjećem svaki dan na razna mjesta, razne... Kakvi filmovi su se vraćali? Čitav tvoj život. Ti si rođen u Nemačkoj. Tvoji su iz Bijeljine. Jeste. Kad je izbio rat, 90. ti si bio dete. Tvoj otac je došao kao dobrovoljac i prijavio se kod Mauzera u jedinicu. Jeste. Šta si ti znao o ratu? Šta si ti znao o svemu? Pa nisam. Mi smo to znali što smo čuli od roditelja. Znači, ja sam tad, koliko sam imao 12 godina, kad je rat počeo, naravno mi smo u inostranstvu počeli da se dijelimo. Prije smo bili Jugosloveni, imao sam prijatelja iz Hrvatske, iz Bosne. Bili smo svi zajedno. Imali smo naš klub, ja sam tamo išao u našu školu, Jugoslovenska dopunska škola. Završio sam ti 8 razreda. Ali kad je rat počeo, mi smo se razdvojili. Počeli su odjedanput. Nacionalizam je počeo da vlada, Hrvati za sebe, mi za sebe. Ja jednog najboljeg ortaka koji sam imao više nisam pričao sa njim. Moj otac s njegovim ocom. Mi smo tako doživili. Ja sam počeo imati problema sa Albancima, sa Šiptarima, svašta. Znači, i tako da mi smo dolazili dalje kući. To je bio naš godišnji i za vrijeme rata. Tvoj otac radio na građevini, snašao se u Nemačkoj i on odlučio je da se vrati u Bijeljinu i da učestvuje u ratu. Jeste. On je bio bolestan, njemu nisu dali dugo godina šanse. Neku operaciju srca koja bi bila tada uspješna, možda neki 20-25%. Srce je raslo, zidovi srca, mišići nisu prestali da rastu i tako da je on sve veće i veće srce dobio i on je se odlučio bio da se vrati kući, da ide sa svojim ortacima. On je to i nekako i zavolio, taj njegov narod. Tad je on kupio nekog džipa i s tim džipom je otišao kući i ostao je kod kuće, bio u gardi sa drugim koji sam ja tek posle upoznao kad je on umro. na njegovu sahranu, tu je bilo mnogo naroda, ja sam tad imao 16 godina. On je došao da umre sa svojim narodom. Jeste. On je rekao, prije nego što ću da umrem ovdje u Njemačkoj, u nekoj bolnici, bolje je tamo na ratištu, nek me pogode, kao, to mi je lakše. Ko junak da umre. On je to volio, znači, šta kao volio, i glupo je reći volio, znači, ko voli rat, nije sigurno, ali je rekao da ne bi mogao da zamisli, znači, da umre u Njemačkoj, a tamo ljudi ginu za njegovo selo, znači, i tako da je on... Možda bi on i otišao da nije bio bolesnik. Možda bi i tad i otišao, ja vam to ne mogu reći, ali on je tako se odlučio i mi smo dalje ga posjećali, znači, majka i ja dolazimo godišnje 2 puta, jednom, 2 puta i rato je tu, znači, Majevica, Bijeljina, tu je ratišta, mi smo odmah Crnjelovo, Obarska, selo kod Bijeljine. Svi moja familija, znači čiča, ujak, svi idu. Ja sam bio mali, kao dijete sam vidio ljudi koji su poginuli, znači dolaze, tu se ide na sahrane i sve te stvari. Znači, mi smo doživjeli rat i u Njemačkoj neki mali rat između nas, ali naravno kod kuće smo... Nismo odustali, išli smo stalno i za vrijeme rata. Ti se u zatvoru vraćaju ti filmovi, i ratište, i otac, i majka, devojka, čerka. Kad sam počeo da snalazim se kroz te vježbe, da malo neko čišćenje radim u sebi, da to što se nakupilo, ne samo u zadnji 2-3 godine, u zadnjih 6 mjeseci, taj strah, taj stres koji se nakupio, ali u zadnjih godina, što ja nisam tad mogao da znam, jeste, vidio sam se neke situacije kako mi majka govori šta se smije, šta se ne smije, vjera od oca koju sam preduzeo. To se može da se vidi u nekim trenucima kad počneš mentalni posao da radiš. I lijepo je da se to i vidi. I jedan primjerak, mržnja prema nekome. Da li su to homoseksualci, da li su to Albanci, ona dolazi, potiče od nekli. Mi nismo rođeni tako. I tako da kad počne mentalni trening, da mi počnemo da saznajemo odakle to potiče, dolazi. I kad je stvarno znamo odakle, kad progledamo, onda ona može i da nestane. Ali isto kroz učenje ko si, šta si u stvari, koja ljepota živi u tebi, možeš neki razum da stvoriš prema svemu. I tako da sam tu, naravno, se mogao da vidim svog učitelja, svog najboljeg ortaka, od njega sam nešto preduzeo. I to je, naravno, kroz roditelje najviše se vidi. Šta si primio od tvog oca i tvoje majke, ko si, šta si. To je kao ono dijete koje nije znalo šta je. Bilo je neko 2-3 godine staro. I dođe tom djetetu neko i kaže, joj pa vidi, mali, pa ti si baš kao tvoj tata. I djete sad promisli, prvi put razumilo, kao ja sam kao svoj tata, a prije nije znalo. E sad, tom djetetu se pravi lik. Znači, on počinje da pravi nešto od sebe što mu drugi govore. A u suštini, on je iz početka bio jedno biće koje gleda, koje... voli, koje očekuje, koje znade da je sve dobro, bit će dobro, ima vjeru, tu njegovu vjeru, da će sve da bude dobro. E sad drugi počinju, kad njegov razum je toliko savršen da on može da razumi, e onda ako on počinju da radu nešto sa tim djetetom. Je li bilo droge u zatvoru? Iz početka je bilo kad sam ja bio. 2011. godine je bilo svašta. Heroin, taj metamfetamin, batra nije bilo, ta marihuana, to nije bilo. Ali je kasnije preduzela vojska državu. Bio je neki puč, bilo je neki problema i vojska je preduzela državu i oni su iščistili zatvore u roku od 2-3 mjeseca. Znači, ni telefoni, ni droge, ništa nije bilo. Dali su nama svakome po 3 deke, to je sve što smo smjeli da imamo, i po 3 šorce i 3 majice. I to je sve što su dozvolili. Ono drugo, samo smio da kralju. Ja sam imao neko lonče koje sam dugo godina krio. I eto, neke slike, knjige su dozvolili i tada više nije bilo drugim. Tada su ukinuli sve. Čak i duhan. Danas duhan se više ne smije napušiti u zatvorima. Ne znam da li se opet vratila. Kad sam ja bio izašao 2019. godine, ukinuli su duhan, cigare. Govori se da u zatvorima ima raznih psihopata, manijaka, da ima silovanja, da homoseksualnosti. Je li toga bilo na Tajlandu? Ne, manijaka ima mnogo. Silovanja ja nisam. Ja sam vidio, jednom sam otišao da pomognem jednom transvestitu koji sam mislio da ga siluju. Dvojica, trojica, napravili su od deke neki bungalo, nešto su napravili i tu su oni imali seks. I on je kao svi rekao, ne, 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 ne. Ja sam se digao u toj ćeliji i skinuo te deke i oni tu vršu seks i on gleda u mene kao što ste uradio, kao on se buni meni. Rekao, ja sam mislio da imaš problem. Kaj, ne, ne, ne. On uživa. Ja, znači, ja nisam vidio to silovanja i Tajci nemaju taj mentalitet da to radi. Pošto i mnogi muškarci su se nudili. Ti nemaš potrebu, ti ako imaš seks u zatvoru od Tajlanda, ti ga možeš imati svaki dan. Oni imaju taj gen, ja bih rekao gen koji lako preskoči. Znači, evo baš sinoć me jedna prijateljica pitala kao, gdje mi reci iskreno, jesi postao biseksualac? Jesi imao neke veze sa muškarcem unutra? Ja njoj kažem da, evo vidiš ovako je, ili imaš taj gen, ili ga stvarno ne imaš. A oni koji ga imaju su u većini. Znači, oni koji bi mogli nakon godinama da kažu ajde nešto mi fali, ajde nešto ću raditi, oni stvarno ima ih mnogo. Znači, ima ženu napolje, ima dijete, dolazi mu u posjetu, a ima drugog frajera unutra. Ali on nije, sad da kažeš, homoseksualac, već on je prebacio se dok je tu, kad izađe opet će da bude sa ženom i sa djetetom. Ali mi stranci nismo bili. Ja nisam znao ni jednog stranca, i u Bangkoku ne, pogotovo i Afrikanci. Za njih je to sve bilo đavolije. I mi nismo takav narod i nije bilo silovanja. Ovi manijaka, pošto možete razumjeti da u našem zatvoru nisu bili ovi bolesnici psihički, da i njih vodimo u neki drugi zatvor. Oni su sa nama tu. Znači, oni koji su pokušavali da se ubiju, samoubistvo, oni i dalje ostaju sa nama. Nije sad u Njemačkoj, oni bi njega uzeli, odeli neku kliniku tamo da preleži svoje godine. Ne, on će da se pokuša 2-3 puta da se ubije i dalje ostaje u našoj ćeliji. Evo jedan dječko, on se bješa 3 puta, ali Tajci ga mu ne davaju šansu da se čim mi čujemo kao onda oni odskaču i nose ga. Znači, ne daju da se ubiješ. I treći put kad je visio ovaj jedan dječko koji je kao šef ćelije, kad ovaj oće ga skida, kao ne, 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 ostav ga, ostav ga još malo, ostav ga. Kao, onda on kao trese noga, ona kao ostav ga, ostav ga još malo. Kao, on je neki šef neke bande i onda naređuje, sad ga skin, sad ga skin. Onako on skinoše njega, on leži tu na podom, on gleda njega i kaže kao jetme, kao znači jevim ti kao, da se smije reći jevim ti materijal, kaže njemu, ti već 3 puta mene budiš noć, zbog tebe ne možda spava. Onda počne da ga udara. Kaj je sljedeći put, ako budeš više tu kao, nećemo te skinuti. Ali oni su dobri, oni su u suštini dobri, ne daju. Znači, neko duguje para zbog kocke, onda on se sječe vene, onda on trču, kao ne daju. Iako ovome kome duguje para, kao i on će reći, ajde, kao ti ćete pomozite čovjek. Znači, dobri su, u suštini su dobri, ali naravno da ima svašta. Imaš ljudi, mi smo imali mačaka, ja sam imao 6 mačaka s kojima sam pazio i volio, zavolio, a imaš neko uvati mačku i ovak radi, trese i baci mačku. A ti to raniš, tražiš hranu, sjediš. Ja sam zbog mačaka ušao u velike probleme. Ima svašta, gospodine. Znači, nemaš... To ti je jedan cirkus koji je... Samo onaj koji je živio znade i Bog sami zna da je prve 4 godine mog života tamo su bile veoma teški. Šta sam psihički morao da podnesem Da si nekad bio u iskušenju da izvršiš samoubistvo, da ti spasa nema? Pa bio je to jedan dan. I to je bio dan zato što kad sam bio ja osuđen 30 godina, bio je jedan Englez koga su uhvatili za pornografiju djeci. Znači on je pravio slike, pornografiju i njega čeka velika kazna. Ali on je rekao da on to nije radio. Znaš, i sada da bi on se tu nekako izvuko, da bi ovi ne bi, pošto u zatvoru, u Tajland, to je kao najveći grijeh. Ja mislim u svakom zatvoru svijeta. Nešto oko djece je uvijek najveći grijeh. I on je svaki dan tražio neki način da se ubije. I sve je meni pričao, on je ležao kraj mene i stalno mi govori o nekom načinu. E, nekako sad legnem, na primjer, kao uzme knjigu, kao, ej, sad ću ja legnem večeras, a knjiga je malo manja i će da legne ovako. I kaže, kao ako dugo ležiš tako, ono će ti da ti arteriju zatvori, neće vazduh kao ići zapravo krv u mozak i on će da umre. Drugi dan hoće da skoči sa drveta, kaže da ima deku neku će da objesi i kad skoči da će automatski glava da mu otpane. I tako on svaki dan mislio o nekom ubistvu, samoubistvu. Ja sam imao jedan dan, ali ma nije to bio cijel dan. To je bio kad sam ja osuđen na 13 godina, ja sam mislio ja ovo neću izdržati. I šta ja da drugima pravim teret i majki, ja sam mislio ja samo ću da budem teret kroz ove godine. Možda je bolje da ja to završim. Ali to nije trajalo dugo. Šta si mislio da uradiš? Pa najlakše ti je da vene isječeš. To ti je vjerovatno najbrže. Izračunali smo da je ovdje 8 minuta, ovdje je 4 minuta, a obe su 4 minuta. To je taj Englez, on je bio specijalan u sve, znači samo njega pitaj, on će ti kaže. Ali nije to dugo trajalo. Zato što instinkt da preživiš je na kraju najjači. Mnogi mi kažu, ne bi ja to izdržao. Jo, ja to ne bi nikad izdržao što si izdržao. To nije tako. Svi bi vi to izdržali. Ali kako je druga stvar? Šta bi vi radili u tom zatvoru, to daje drugačije. Kako bi izašli, isto je drugačije. Ali vi bi svi izdržali zato što imate isti instinkt taj. Mi svi hoćemo da preživimo. Na kraju svoj život cijenimo najviše. Šta je tebi majka rekla kad je saznala da si u zatvoru? Joj, sjećam se prvi dan kad je došla na posjetu i sjedi ona. I ona ne samo sjede, okitla se ona zlatom. Ja gledam u nju, kažem, majko, jesi u redu? Ona kaže, hej, dobro sam. Sad je ona i Jana su pokupili neke pare. Tu su pare, su sve tu sad, za tu moju kauciju. I joj sine i počeje da plače. A imam samo 5 minuta sa njom. Ja gledam neka, majko, slušaj, moraš da me pratiš sad, gledaj u mene. Nemoj sad da plačeš. Moraš ovo, ja imam 5 minuta da objasnim šta mi treba da uradi sve. Kojim putem da idem. Dobro, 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 sine, dobro, sine. Ko, majko, pod prvo, nemoj više da se nakitiš sa tim zlatom. Sve to ostavi kod kuće. Mi smo ovdje u Tajlandu, ovo sam u zatvor. Ako on misle da sam ja neki bogatar, da sam jak, to mene ide u korist. Dobro, dobro, sine, ja sam samo stjela da oni znaju da mi imamo para, mi ćemo da tebe dole izvučemo, pa i ovo i ono, ne. Misla je da mi pomogne. Ko, majko, ne, to ne. To mi je bio najteži događaj kad sam vidio da je ona zaplakala tu. I danas dan je, to su mi ona i čerka, ti događaji koji nikad neće izbrisati se iz mene, to su teži nego oni koji je stio da se ubije ili onaj koji je, ne znam, patio ili kako ili šta. To mi nije bilo toliko teško da vidim nego to, naravno. Koliko puta je tvoja majka za ovih 8 godina dolazi? Svaki godin. Svaki godin mjesec dana dođe. I kad je ona mogla tebe da viđe? Svaki dan. Ona je dobila od ambasade papir. Sa tim papirom dođe u zatvor. A šta je u mene majka? Ona ne zna ni riječ engleski. Prvi put ona da dolazi sad Frankfurt, Dubaj, nije bitno gdje presjeda, Bangkok. Iz Bangkoka mora da uzme avion za Phuket. Niko ne dolazi po nju. Ja sam se uvijek od sikeracije umro. Znači, ja sjedim, sve mislim se, joj, kak će moja majka doći, kak će ona uspjeti? Kada je to? Mora sama da uzme hotel u Phuketu, mora sama da uzme hotel kasnije u Bangkoku, mora da zaustavi taksi, da kaže tom taksistu da je odveze u taj i taj zatvor, a taksiste su isto mafija, da je ne prevarili. Ja sam se tu uvijek napatio dok je ona došla. Kaže, majko, kako si ti to sve uspio? Kaže, sine, svi pričaju njemački. Kako svi pričaju njemački? Ja znam da niko ne priča njemački. Sine, će god idem, svi pričaju njemački. Ona je sa ljudima pričala na njemački i vjerovala da oni nju razumiju. Znači, imala je nekog čuvara tu gore i nikad nije upala u problem. Znači, hvala milosnom Bogu, ona je uvijek dobro došla i uvijek je dolazla svaki dan i ona je bila isto moja velika snaga, pored moje ćevke i moje bivše cure, djevojke. Neko mi je rekao, ne smijem da kažem riječ cura, već je djevojka. Znači, to mi je bila neka energija tad na Phuketu i... Majka je donosila pare iz Nemačke. Pa majka je, kad sam bio u ti 8 godina, mnogo mene podržavala, ali ja sam imao i kroz državu Njemačke neku pomoć. Znači, svi mi zatvorenici dobijemo neko socijalno, koje sad moramo da vraćamo. Znači, ja sam u 8 godina dobio neki 10.200 eura socijalno. Svaki mjesec 140 eura. Iz početka bilo 120, pa su nam podigli na 140. I kad se vratiš, platiš pare. Znači, njima. I majka je, naravno. Meni je 140 bilo okej mjesečno. To je velika para u zatvoru u Tajlandu. Ali sam iz početka malo više trebao dok sam se snašao, dok, kažem vam, knjige su me koštale, ali kasnije taj fitness dok sam uradio, pa sam kupio neku prostoriju u Bangkoku gdje smo napravili neku crkvicu, tu smo svake nedjelje se molili Bogu, imali smo Biblije, svani neko nam donio Biblije, neke himne koje pjevamo, engleske, krišćanske i tako da sam uvijek ulagao parama. Bude Božić, slavimo Božić u zatvor. Znači, mi koji smo krišćani organizujemo Božić, tu se kupuju sapuni, neke keksove, neke Coca-Cole i to se slavi taj dan. Znači, para je se uvijek moglo i potrošiti u zatvoru, ali okej, pare su tu da se troše. Kako je tvoja cura, devojka, majka, tvoje ćerke doživjela tvoj pad u zatvor? Ona je Tajlanđanka. Jest. Pa vidite, Tajci su sa malo emocija za nas. Mi kad ih procijenimo, mislimo ovaj narod je hladan, zapravo nije emotivan, uvijek je nasmijan. I ona je tad bila kao ja u šoku, znači nije ni ona znala kuće ni šta će. Ja sam joj rekao, slušaj, ti se ne brini ništa, ti ćeš imati svaki mjesec. Ću da ti šaljem pare, ja sam imao godinama po 160 eura svaki mjesec. To je za njih u Tajlandu lijepa para, znači radi se za to mjesec dana. I u tom njenom selu ona je mogla s tim lijepo da živi. Međutim, ona je našla nekog drugog čovjeka ko što možda svaka bih, pošto 13 godina presuda je velika. Ja nisam ni očekivao da će ona da ostane 13 godina uz mene. I kad je došlo pismo da mi je javila da je ona našla drugoga, ja sam bio sasvim smiren s tim, ja sam bio okej. Znači, bitno je da je dobar, šta radi, je li dobar prema mojoj čerki. I tako da je ona sad sa njim ima 2 djece, živu sa mojom čerkom i sa tom porodicom sad u Australiji. On je iz Australije, on mene ne voli, mi imamo kontakt, on je njima zaprijetio da se čuju sa mnom. Znači, mi kradom to radimo i danas znam sa svojim čerkom, pišem, gledamo se kroz video pozive. I u suštini oni su dobro, što hvalim se Bogu, čovjek ima dobar posao, imaju neku lijepu kućicu, tamo žive, školuju se djeca i svi su zdravi i hvalim se njemu Bogu da je tako sve sredio. Moglo i drugačije možda da bude. I sve to... Koliko tvoja čerka sad ima godina? 13. Sad je u februaru napunila 13 godina. I ona znala da si ti u zatvoru. Ona mogla da shvati, ona je bila mala u tom času. Pa ona se sjeća, neki dan sam je pitao, jel se sjeća taj dan kad je došla meni, 2016. kad sam nju zadnji put vidio, njoj je tad bilo 7 godina. Jel se sjeća taj dan? Ona kaže, sjećao se. A ja poslije nju više nisam vidio. A prije toga, prije tog dana nisam je vidio neki 4-5 godina. I to je bio jedan dan gdje su nama dozvolili jednom godišnje da se vidi porodica, da sjedimo za astalom. Znači, sjedimo zajedno, nije kroz staklo, već sjedimo i pričamo 2 sata, jedemo zajedno. I ja sam htio da ona dođe, nisam je godinama vidio, samo su stizali jedno pismo godišnje na kraju i tako da sam ja zamolio te čuvare da i mene pustu. On kažu da ne, to je samo za Tajce, nije za strance. Tu neka, izborio sam se, uspio sam sa pomoć ambasade da dobijem i ja sam tad napisao njoj jedno pismo. Draga Suzana, tak se zove u knjizi, draga Suzana, ja bi te zamolio da molim te dođi na taj dan. Imamo pravo 2 sata da sjedim, sredio sam s ambasadom. Ti ako dođeš, dovedeš moju čerku na taj dan. Ja ću da uspijem. Ja tad sam još imao nekih 7,5 godina, 7 godina da odležim. Već sam 6 skoro bio. I kažem, ja ću da uspijem ako ti dođeš. Molim te dođe, znam da tvoj muž te ne da, ali molim te bilo kako ti dođe. Ja ne znam, svi tim godinama ja sam njima slao svaki mjesec pismo, ne znam da li je jedno to pismo tada, da li je uopšte stiglo. I sad dolazi lista. Ja sam se zamolio Bog tu noć, uzmam to pismo, taman završio, držim to pismo i počnem se molim, dragi Bože moj, ja vjerujem da samo ti to može da uspiješ. Da čovjek od sebe nema više tu neke snage ili sile, samo ti može da odrediš da li će to da se desi ili da li neće. Molim te, učini mi to. Znači, tako se ja molim i kažem, ako mi to učiniš, ja ću tebi isto učiniti sve što želiš. E sad, u drugom trenutku mislim se, šta ja mogu Bogu da pružim? Šta bi ja mogao sad za njega da uradim? I dođe mi ideja da bi počeo da se vladam kao poput crkve, da bi pričao i čitao iz Biblije. I dođe mi ta ideja i kao da mi je neko nametno tu ideju i tako kažem, to će da bude, hoću. Ja ću da se vladam kao poput crkve, ako ti uspiješ da oni dođu. Zato opet ostavim to pismo za rešetaka, sjedim i osjećam se, oni dolaze. Oni stvarno dolaze. Uzmem ja sad papir i počnem da pišem šta ću ja da predajem kao prvi put da učim ove Nigerijance o Bibliji. Počnem ja stvarno da pišem prvu tu svoju, kako se to kaže, sermon na engleskom? Propoved neku je. Kako? Propoved ili psalm. Psalm, da li je psalm. Znači ti tu sat vremena stojiš i učiš ih iz Biblije i kažeš otvorite sad Bibliju, chapter taj od Jovana ili i sad ćemo da čitamo i da ja vama objasnim sad šta to sve znači. I ja ispišem tu prvu. I tada sam već osjećao oni dolaze, 100% dolaze i ja govorim ja drugim danima o otacima, svojim Nigerijancima, ja i napravio sam ugovor sa Bogom, moja porodica dolazi, kažem pa koliko ti njih nisi dugo vidio, rekao ima neki 4-5 godina. Nemoj biti toliko silan, nemoj da izazivaš Boga kao ovo ono, rekao, ne, ja znam, oni dolaze 100%, dolaze. Dobro, kad sjedimo mi, eto, donose listu. Prošla nedjelja, 2-3 dana, ne mogu da kažem, malo više, 2-3 nedjelje prolazi, dolazi ta lista, objesana lista, sad 100 ljudi imaju pravo da idu jednom godišnjim. I gledaj i nema mog imena. Opet gledam, nema imena. Kako to? Ja sam bio ubijeđen da će dođu. Ja ne znam, možda nisu dobili pismo, muž nije dao. Ništa. Malo sam tu bio, rekao, tužan, neko bio sam siguran da će da dođu i nije uspjelo. Sjedimo mi nedlja, crkva, kao mi smo tu zatvorenici, sjedim i uvijek jedan Nigerijanac će da priča o Bogu, mi ćemo da pjevamo, sjedim ja, zadnja klupa, kad moje ime? Maksim Klasanović, dođite na glavnu kapiju. Rekao, opet, ovi gledaju u mene, otkud nedljom da zovu nikad, to samo može biti neki problem. Ustajem ja, idem prema glavnoj kapiji, jedan milicioner, čuvar, stoji, nikad njega nisam vidio prije. Kaže, Bijelac, ti Maksim Klasanović, rekao, ja, aj sa mnom, samo uđi, što ozbiljan, sjedi on. Sjed, on uvijek, ti moraš da sjediš na podu, znači ti nemaš pravo na stolicu ili tako, uvijek na podu sjediš i ne smiješ noge vako, već noge je znak, prljav znak, znači ti ne smiješ da pružiš noge, zato i on sjede ukršćeno, moraš da sakriješ noge. I ti sjediš i sad on kaže, čita iz papira, kaže, ko je Suzana ta i ta? Ja gledam u njega i kažem, to je moja bivša cura. Kaj, ko je ova Maja Klasanović? Rekao, to je mene čerka. Kaže, oni su dali zahtjev za taj dan, ali ti si stranac, za strance to ne važi. Ja gledam u njega, kažem, pa ne znam, u mene ambasada je napisala nešto. On kaže, ali vi već imate u ovoj zgradi 100 ljudi, već se 100 prijavilo. Ja kažem, znam. On gleda u mene, hoće. Kaže, ali ja ću za tebe to da uradim, jel ti želiš njih da vidiš? Rekao, da, želim. E, ti će da budeš 101. Jel okej? Rekao, da. Aj, popiši ovdje. Potpišem ja. Šta se dešava? Čovjek okrenu samo za sekundu. Izlazim ja odatle, idem, tek shvaćam šta se meni dešava, idem prema crkvi. Rekao, Bože, uradio si. Uspio si. Nemoguće, uradio moguće. Sjedim u crkvi, zadnja klupa, umne ortak iz Nigerije, gleda kaj, šta je bilo? Ja kajem, tak i tak, idem, došli su. Kaj, stvarno? Rekao, stvarno? Sad sam potpisao. Odmah on razglasi, drugi Nigerije, ej, znate šta je Bog uradio? Odmah mi se dižemo, oni su jaki sa plastičnim ovim, šta imamo, ove kove plastične, onako udaraju te plastične flaše, odzid, to je koncert, to vi još niste čuli. Znači, ogromno to lijepo urade i mi tu sad dižemo se i dižemo ruke i hvalimo Isusu Kristu, hvalimo Bogu za taj dan. Ali ja još nisam siguran. Joj, šta ako nešto se desi, šta ako opet muž ne da, valja njoj uzeti avion odate da dođe meni. I dolazi taj dan, ponedjeljak, mi idemo, meni napišu 101, mi smo se spremili, ureda stanemo, kontrolišu nas 10 puta, sve, da li smo nešto sakrili. Prvi put da taj zatvor to dozvoljava. Čuvari su nervozni, boju se nešto će da se desi. To je kontakt, direktan kontakt. Mi, nama muka, nismo bili neki, nisu porodice godinama. Kao i ja, nisam vidio svoju čerku 4-5 godina. Znači, hoćemo u WC, sve malo, joj moram u WC. Ne znaš šta ti je došlo, muka. I dolazimo mi, idemo sad jedan za drugim. Ja sam zadnji u redu, čuvari oko nas i idemo mi 100 ljudi. Izlazimo iz svoje zgrade prema nekoj bašti napolje. Mi smo je zvali baštom zato što je prvi put da smo vidjeli i drveće i tu su metla stale, znači svugdje stolovi. Svako vidi svoj porod, strči, ej, ovaj tamo, onaj tamo, odoše i oni svima sjedoše i ja se ostalo sam. I gledam i nema niđe nikoga. Nema niđe nikoga za mene. Znači ja sam, okrenem se, idem, znači, i kako se ja okrećem i gledam, pošto ja sam bio broj 101, moj astal je bio zadnji od te bašte. Ja nisam vidio toliko daleko. Kad sam onda ugledao, vidim jedna djevojčica plave kose. Stoji i maše, maše. Njoj je tad bilo 7 godina. Ja gledam i pogleda desno od nje, u mene bivša cura, jest. Rekao, evo, okrenuš se, ja idem, ja sad. Ali meni sad tajci držu, Bijelac, onda upoznaš majke, onaj drugi Bijelac, onda upoznaš brata mog, ovi kaže, ovo je moj drug Bijelac, ali ja ne mogu, ja sam njih tresem od vas, znači ne, bište, ne mogu da vas, znači da nekako prođem, to je naroda mnogo. Znači svaka porodica rođe 4-5 njih i taj zatvorenik, znači ta baša je bila puna. Ali ja idem i dođem do njih, vidim to dijete, ja sam rekao bio sebi, ja neću zaplakat, kad i budem vidio bit ćeš hrava, bit ćeš jak, nemoj da bi zaplako. Ali nema, ti dođe taj trenutak kad sam došao do nje, kad sam vidio to dijete, ona gleda u mene. Ja sam nju uvatio i moja bivša iza mene plače, ja plačem. A u Tajlandu plakanje je nešto nenormalno, oni ti to ne razumiju. Znači, teško oni zaplaču. Ali mi smo plakali, mi smo zasijeli, ja držim čerku tu, dođemo malo sebi. Vruće je bilo kao svaki dan u Tajlandu. I tako da mi nismo imali niko piće, zato što su ta pića i ta jela morala da se naruče 2 nedelje prije. A mi nismo imali to vrijeme, u zadnji tren su dopuste i mi nismo imali ništa, praza nastala. A ovi svi su imali jelo i piće. Ali meni tada, ja nisam obraćao pažnju, jes bilo vruće, da mi je možda malo vode, ali nije bitno. Dijete sjedi tu i šta se dešava? Prvi neki čovjek ustao i donese flašku Coca-Cole, malo leda, kocke leda i 3 plastične čaše i metnu ovdje. Gledam ja, kažem kopkun kap, kažem hvala puno. Naspio ja njima kolu. Sjedio mi se, smo je smirili. Umre bivša, vidi, ja počela pričam tajski, sve na lijepo nam je. Kad, kako ja pogledam desno, neko dolazi na naranđe, kad ja gledam narod, dolazi kao u redu i dolazi i nosu stvar. Ja vičem njima, ne, ja pitam, cure, hoćeš ti jedi, jeste gladni? Ne. Pitam čerku, jesi ti gladna? Kaže, ne, ja nisam gladna. Tajci niste htjeli da čuju, mi smo imali puna stala hrane, evo. Ja sam to kasnije sve pokupio u kese i nosio u zatvor, dijelio tamo ljudima. Mi nismo ni mogli da jedemo. To su bila 2 sata, pa mogu bi reći i kad bi progledao dobro najljepša mog života. Zato što sam ta 2 sata, kad smo se smijeli, mi smo uživali, mi smo pričali. Ja sam imao mogućnost da sa malom pričam na tajski, na engleski, bilo šta. I onda su oni meni rekli da sve slike koje sam ja dao jednom slikao, da slikujem njene slike, da su sve dobile, da sva moja pisma su dobile, jer nisam znao. Ja svaki mjesec napišem pismo naslijepo, da li će doći, da li neće. I sve su pisma dobili, moje slike su u njenoj sobi, ona zna da sam ja otac. Ona je bila ta dijete, to bilo koje je rekla moj, ja hoću njega da vidim, ja hoću da vidim svog oca. Dijete od 7 godina. I zato je ona sjela u taj avion, i došla meni i poslije toga sjela u avion i vratila se opet kući. Muž je zatvorila telefon za cijel dan. On je 30 i nešto puta, ona je meni kasnije napisala pismo, 30 i nešto puta pokušao da je nazove. Ali ona je to učinila. Ja sam njoj uvijek zahvalan za taj dan. Taj dan je meni mnogo spomogao. Kao i taj čovjek Nepalac koji mi je mnogo spomogao. To su neki događaj koji mi je promijenilo život. Znači, ja sam uvijek govorio ljudima, ti ćeš taj dan da izađeš kad je pravi dan. Ne mora da se sikiraš. Joj, kad će pomilovanje, ja više ne mogu da izdržim, poludeću. Kažem, ne. Ti ćeš baš taj dan, budi uvjeren da taj dan kad izađeš je tvoj dan koji će te voditi na taj put. Da li su te zaboravili ljudi? Živao si po svetu, imao si prijatelja kojima si vodio sladak život. Su oni uopšte znali da si zaglavio u zatvor na Tajlandu? Da, to je se brzo razglasilo. Znači, na internetu je bila jedna slika koja, ja kad sam bio uhapšen sa listicama, i to je se razglasilo. Meni nisu tražili, pisali, kad su čuli 13 godina, mnogi nisu ni vjerovali da će ikada me vide. Jedan najbolji moj ortak, kad je me vidio drugi dan svoje slobode, on kaže, ja ne mogu da vjerujem da si ti, da si takav, kakav izgledaš. Ti izgledaš kao da si došao sa odmora. Jesi ti to, jer pa da. Čekaj, nisu ni vjerovali da si bio u zatvoru. Pa dobro, oni su vjerovali zato što su znali. Bilo je to na internetu, znači moja presuda i sve se moglo naći, novine su pisale. Oni su znali, ali nisu vjerovali da ću ja da izađem takav kakav sam izašao. Da ću ja da nađem sebe tamo, da ću da vratim se u neki život koji je za mene sad pravilan život. Moji ortaci i od starih dana danas vodu vođački život u smislu još se nisu smirili. Šta rade? Pa još se slavi, još se pije, još se vuče, još se putuje. Sad je malo korona i usporila, zato što posao je malo sad slabiji u turizmu. Ali moji ortaci su svugdje. Gdje oni žive? Svugdje, znači imam ih Aruba, Kanarska ostrva, Tenerife, Gran Kanarija, Rodos, Grčka, Phuket, Bali, Ibica, Nogi, Majorka, Nogi. Mi smo bili jedna grupa ljudi koji smo živeli taj život, bili smo spremni da živimo jedan... To je divan život ako te ne uhvate. Ti nisi imao sreću pa se tebe uhvatio. Pa vidite, ja ne žalim ništa šta je se meni desilo. Ja sam živio, neki će kažu, nekaj mu je se desilo. On je bio uz moje droge. Razvratan. Jeste, nek mu je se desilo, zaslužio je. Jesam zaslužio. Ja sam i sretan da je se tome sve desilo. Ja nikad nisam neko prodavao droge i mu rekao, navratio, uzmi te droge. Ja, ako sam škodio, sam škodio sebi. Ali sam i živio neki život koji mi je se svidio tad. Ja sam sad ušao u drugu polovinu svoga života. A ovi tvoji prijatelji, se oni drogiraju jer kupuju po egzotičnim mestima u seks safari mlade devojčice i uživaju u tom. Znači, to ti je sistem, na primjer u Tajlandu je cura od 25 godina sa muškarcem, strancem od 55 i 60 godina. To nije nešto loše. Znači, tamo se to je ugledno, zato što ona ima para, nosi uvijek para sa sobom. Pare su tamo najveće bogatstvo. I da, i ja imam moje društvo, staro društvo. Nekad se čujemo, nekad lajkuju nešto na Facebook, dopisujemo se, ali naravno da... Išao sam i na putovanje kako sam izašao iz zatvora. Znači, nije da sam samo sjedio. Išao sam. Gdje si sve bio? Pa bio sam Bali, bio sam Dominikanska republika, bio sam Gran Kanarija, Italija. Išao sam malo negdje da ih vidim. Neki koji su stari ortaci bili, koji još živu. Gdje su oni nauživali konačno? Oni uživaju gotovo pola veka. Jest, jest. Jer su oni siti svega? Ima ih koji su se nasitili, koji su se promijenili kao i ja, a ima ih i oni koji su samo ostarili, ali nisu se promijenili. Znači, neki samo stare. Ostali su mladići. Jest, znači... Toga ima najviše, ali to je zato što su pare uvijek im bile najveći cilj života. Jesu se tvoji drugovi obogatili? Pa mnogi su, da. Jel imaju hotele, jel imaju raskošan život? Pa nemaju sad hotele, imaju nekretnine su kupili neki. Neki nisu uspjeli, neki su sve prokockali, sve propili. Neki, sad idem kod jednog ortaka u Dubaj koji je se obogatio kroz kriptovalute, pametan dječko i ima i neki koji su vodiči sad, direktori nekih hotela. Ima i svašta, da, ali ima i oni koji nisu uspjeli. Tu ti je jedna šansa 50-50. Sve zavisi od tebe, od koliko ćeš ti da naučiš, pošto neki prestanu da uče u životu. Misle da su sve naučili, onda je to krajno. A onaj koji vjeruje da do zadnjeg dana života ima nešto da nauči... Jesi ti jedini od njih pao u zatvor? Ja mislim da jesam. Ne, ima i neke kolege koji nisu meni bili blizu toliko. Znači, ja sam imao stvarno veliko poznanstvo, ali neki su malo daljni i oni su, čuo sam da je poneki isto otišao u zatvor za male prekršaje, ali ja sam jedini. Ja sam jedno vrijeme si mogao da pitaš u tom timeshare, bilo gdje na ovom svijetu, jel znaš za Mikija? Jesi čul za Mikija? Da, Miki, to je taj onaj koji je uz Bangkoku u zatvoru. Zato što Miki je nadimak koji ga nema mnogo, a Miki u timesharingu je isto bilo izuzetak. Kažemo, mi smo putovali, tim nas je putovalo godinama. Mi smo radili, mi smo bili profesionalni, mi smo znali da živimo noć. Ali mi danju kad radimo, mi radimo. Znači, kako su izgledale vaše noći? Pa, uvijek dobro obučeni. Znači, bitno je da izgledamo dobro. Bitno je da fancy, ne, kao da smo VIP, da ulazimo kad ulazimo u barove, da nismo neđe gdje stoju ovi turisti, da nam uvijek daju neki sto malo visočije, da ako ima tu VIP, da smo naravno u VIP-u. Sve pare. Pa to je bitno. U Ibici ako nisi u VIP, onda si kao turista. A mi živimo, mi nismo turista. Mi imamo poznanstvo, znači... I tako da nam je to uvijek bilo važno. E onda, naravno, ženske uvijek se više nalože na nas, zato što mi smo kao ta elita i onda ti u Tajlandu ti lako biraš koju hoćeš. Ako nisi neku izabrao koja je već od druge već izabrao prije, hajde, ovo nema veze. Gdje su najljepše žene na svijetu? Pa vidite, to sve zavisi po ukusu. Znači, kaže se da su južne Amerikanke najljepše ženske svijeta. Venezuela. Uvek su mi sveta Venezuelanke. Jeste, to se kaže. Ali ako neko voli malo azijatkinje, ide, na primjer, Filipina, Tajland je mnogo. Mnogo su lijepe. Sve zavisi po ukusu. Ukrajinke, Ruskinje, to se zna. Naše cure, wow, haos, lijepe. Ja bih rekao čak da su naše za mene među prvim tri, pošto sam vidio mnogo. Ja kad dođem u Beograd, kad dođem u Bijelj, mi smo sređeni, mi smo narod dobro obučeni. To ja nisam vidio. U Njemačkoj to nema. Njemci se nosu barem... pod najlošijim u Evropi, možemo reći. Čak i bogati. Da, ne vidi se da je to nešto fancy, da se gleda, sad je ovo ljeto ćemo da pazimo na ovo, ovu zimu se pazi na ono, a u mene rođak iz sela meni govori koja kolekcija od zadnje zime, od džempera, koja kolekcija je našao od cipela, a on je iz sela, zemljoradnik. Znači, mi smo narod dobro izgledamo. I svi nam kažu, znači, prošle godine su neki ljudi iz Njemačke bili na odmoru. Sad jedan dobar ortak, Njemac, došao sa mnom i on kaže, ovo još nije vidio, da je narod tako dobro izgledan, i muškarci i žene. Znači... Kad si izašao iz zatvora, ti si bio atrakcija nemačkih listova, o tebi je pisao Bild, najčitaniji tabloid, pisali su i drugi listovi, knjigu si počeo da pišeš, pojavljivao se na televiziji i postao si zvezda zahvaljujući stradanju na Tajlandu. Pa vidite, ja sam već kad sam bio u zatvoru imao taj osjećaj da će se to da se desi. Imao sam namjeru da napišem knjigu. Znao sam da imam materijala koji bi mogao 3 knjige da napuni i svi će da ih čitaju. Zato što je to nešto što... egzotično, uzbudljivo. Jeste. To niko nije doživeo. Bio si jedini belac u tom zatvoru. I uvijek sam imao osjećaj da to što sam naučio kroz taj život i te zadnje 3–4 godine koje su za mene bile jedna vrsta... ogroman uspjeh svog života sam u ćeliji uradio, kroz taj mir i kroz te vježbe, da sam znao. U zadnjoj godini sam predavao jogu u toj zgradi. U zatvoru. U zatvoru. Znači, čuvari su mi dali da predajem svakog utorka. jogu i tu su bili na redalce osmero njih, dvojica su bili ozbiljni. A oni šestorca su samo došli da smetaju i da mi praviju probleme. I ja njih zamolim, rekao, molim te, aj vi samo to uradite kako ja vama kažem. A vi posle toga nastavite, radite što hoćete i odlučite posle toga. Ali bi vas zamolio, uradite ovako kako vam ja kažem. I ja sam taj prvi čas posle završio i oni meni dolazu i oni momci koji su stvarno imali samo namjeru da smetaju, su došli ozbiljno, autentično me zagrili, kažu, jer mi ne možemo da vjerujemo da to funkcioniše, da to rade, da to ima nekog uspjeha. I oni su se osjećali odmah. Ja sam tad znao da sam naletio na nešto što nije samo za mene, da nije to nešto što treba da ima neki talenat za to. Ne, ja sam znao da svako ima tu moć da dotakne to mjesto u sebi, taj raj, taj mir, to nešto što se život zove i da to osjeti. I znao sam da ja znam put od toga, pošto sam godinama radio i na sebi vježbao, svašta, sa jabukom. Ti si u zatvoru dobio novu profesiju, instruktor joge, fitnessa i sad imaš razgranat posao u čitavoj Evropi. I šta te ljudi pitaju? Te pitaju kako je bio u zatvoru ili kako si otkrio jogu, kako si otkrio fitness. Pa je, znači... Oni su radoznali ljudi. Uglavnom su Nemci, nema naših. E sad je malo krenulo sa našima, pošto sa knjigom nisam mogao da vjerujem da je kod nas, da ima interes za to. Zato što sam mislio kroz tu našu religiju koju mi vodimo, mi imamo jaku vjeru, mada malo nas znamo šta piše u tom pismu i šta to znači, ali mi imamo vjeru, slavimo slavu i to nam je bitno i ja sam je mislio možda će to da bude neki problem. Joga, on će to da odmah... Da joga nije pravoslavna. Jes, da je budizam, da on to što radio nije neki vjernik, da je to protiv Boga, da je to đavolije i naravno da ima ih ti komentara. Ali u suštini 90% ovi koji mi pišu, svi kažu da je wow, sada i predajem svake nedlje u 9 sati, dajem neko predavanje preko Instagrama. Tu ima, znači svi su naši i svi pokušavaju te vježbe koje su vježbe disanja, nije joga. I ima uspjeha, znači naš narod je spreman za to pošto osjeća da nema veze sa religijom. Pratio ti, bio krišćan, musliman, nije bitno šta, katolik. To je jedna tradicija tvoje vjere prema Bogu, a ovo je trening. Ja ljudima kažem, slušajte ljudi, ovo je trening. Kao da ideš u teretanu, treniraš mišiće, e ovo treniraš mentalnu snagu. 2-3 mjeseca poslušaj mene, kad počneš, nešto će da se preokrene i kroz to što se preokrene ti više nećeš ići nazad u stare navike. To je 100%. I znači 2-3 mjeseca im govorim uporno to i to radite svako jutro po pola sata, trenirajte svoj mozak, trenirajte svoje tijelo i vidit ćete na moja taktika, metoda je 3 puta 10, zove se 10 dana ćeš da radiš 10 vježbi da bi uspio 10 sekundi mira, 10 sekundi uma. Da osjetiš šta to znači, da nosiš 10 sekundi mira. Mnogi će da kažu, daj bre, pusti me na mir, kakvi 10 sekundi, to svako može uspije. 90% ljudi ne mogu 5 sekundi da uspiju. Odmori se, sjed ovo 5 sekundi, odmori se. 90% ljudi, ja mogu da garantiram, neće uspjeti. Zato što uvijek nešto prolazi i ljudi pokušavaju i ne mogu. Kroz ove trikove koje sam ja iznio. Znači, tu imaju razne stvari. Nešto je sa jabukom, nešto je sa vrstom hodanja, nešto je sa vrstom slušanja, vrsta pričanja, vrsta disanja. Imaju 10 raznih koji nemaju nikakve veze jedna s drugim. Ali sve je jedna vrsta trika da zaustavi te informacije, taj veliki mozak koji je napunjen, koji stalno priča, da ga zaustavi. Onda ako on počinje kroz taj um koji počinje da živi, da se čisti, da ono izbacuje što mu ne treba, da ono što je mu važno u životu, da ojača, da mu se priča promijeni ta koja mu govori svaki dan šta valja, šta ne valja, šta smije, šta ne smije. Kad počne da sasluša da mu je komšija drag, onaj koji ga stalno loše gleda, sad će ga, ej, gdje si komšo, jesi dobar? I osjećaš u srcu da ti je stvarno sad drugačije. Da baba koja prolazi ulicom ti je blagosloviš i kažeš, joj, da ti Bog da još puno godina. A prije 2 mjeseca si rekao, ej baba, aj požuri, imam termin. To su te promjene koje postoje. To nije neka vjera. Ti si propovednik. Da li si u iskušenju da se baviš kriminalom, da diluješ drogu, da nešto ozbiljno zaradiš? Pa ako se gleda zarada para, ja sam mogao od prvog dana da se vratim. Znači imao sam ponuda, čak i u ovom biznisu. Ja znam kako da radim marketing, ja znam kako da vodim. Ja sam pravio miting, 70 ljudi su sjeli, ja ponedjeljak ujutru dođem na 5 minuta i oni vrište, izlazu iz ofisine, idu na posao. To je bila moja moć tad. Ja mogu to i danas da radim, ja mogu da se vratim, ponude su tu. Ali to što sam naučio i to što sam znao je za mene bogatstvo. Ja svaki dan imam svoje vježbice, to radim, svaki dan umijem sebe da nasmijem i znam da i vas bi mogu da dovedem do toga. Lagano. Taj zadnji put koji treba da dođe do srca, ja njega poznajem vrlo dobro. I što ja to da napustim? Kad bi ja mogu vas da nasmijem, da vas usrećim, za to nema pare. To vi meni ne možete da platite. I možete samo kroz vašu promjenu. Kad ja vas pogledam i vidim da da, i on je sad tim putem, znači to je moja naplata. A da li će pare da dođu od toga? Evo, knjiga, 8 godina u najtežem zatvoru Tajlanda, bio sam u paklu i pronašao sam raj, Maksim Klasanović. Da, može da se kupi na svim kioscima, Laguna, knjižarama, Delfi, Vulkan, jest. I kioscima, naravno. Javite utiske. Hvala. Hvala vama.